Dobar dan. Želim dobrodošlicu svim našim participantima i participanticama koji su eto našli vrijeme prisustvovati ovoj našoj Zoom konferenciji. Ja se ispričavam na mogućim mojim greškama, jer ja sebe čujem duplo zapravo u ehu, oprostite. Vjerujem da će biti možda kasnije lakše ili u redu. Ne znam da li trebam govoriti dalje ili ne, ili kako. Da govorim dalje, ok. Ispričavam se. Male tehničke poteškoće za početak našeg zajedničkog rada danas, ali to će tehnika riješiti. Evo već čujem da nema više tog eha i ponavljanja. Još jedan put svima dobrodošli. I zašto smo mi danas zapravo ovdje? Pa zato što se dogodilo nešto nevjerovatno. Niko od nas nije, ni jedna od nas nije mogla vjerovati da ćemo trajati punih 30 godina. Dakle, prvo sklonište na području cijele istočne Europe danas slavi 30 godina svoga djelovanja. To je jako, jako dugi broj, niz godina. To je užasno puno posla u nemogućim uvjetima, dan danas kao i onda. I to je povod zapravo zašto smo se sastali i odlučile krenuti malo razgovarati o dvostrukoj pandemiji. Dakle, dvostruka pandemija, pandemija COVID-a, ali i nasilja protiv žena, dakle rodno uvjetovanog nasilja protiv žena od strane partnera, je zaista vrlo veliki društveno-politički problem i o tome moramo javno progovoriti. Mislimo da je najbolja prilika za to upravo činjenica obilježavanje 30-godišnjice rada skloništa i iz tog razloga smo se danas ovdje, kao što već rekoh, našli. Pitajte me da li je bilo lako? Ne, nije sigurno. No nije ni danas lako obdržavati cijeli taj pogon sa gotovo mizernim, rekla bih, nedostatnim, neredovitim sredstvima i uplatama novaca, jer to vam dođe kao nekako, da povučem paralelu, mama koja ne dobiva alimentaciju za dijete, a ima sve financijske obaveze, jer dijete zahtjeva svoje, jel, od odjeće, hrane, škole, slobodnih aktivnosti. Dakle, ako nema, ne možemo to priuštiti. Jel? Mi ne možemo reći da za žene i djecu koji stanuju u skloništu nemamo higijene, nemamo hrane, nemamo potrebnih igračaka, školske opreme. Dakle, sve to skupa košta. Naš grad, naša županija, ali i država, dakle kanal države i ministarstvo, moraju shvatiti da bez dostatnog redovitog financiranja ne možemo dalje raditi. Naime, nama sredstva koja dobijemo u vrlo škrtom iznosu, bez nama poznatih razloga, već punih 10 godina nisu povećavana, a troškovi života su išli znatno gore, dakle, poskupjelo je sve. I to više puta. Od energenata do prehrane i higijene. Mi stojimo još uvijek na istim mjesečnim iznosima. Nažalost, jel? Jednako tako, moramo reći da ta sredstva, kad govorimo o iznosima novaca, su doista mizerija gledajući županiju, iako moram priznati unutar svih drugih nevladinih organizacija koje županija financira ili sufinancira, mi smo prezentirane u najvećem iznosu. Ali taj iznos sam po sebi naprosto nije dovoljan. Ne možemo biti čarobnjakinje i ne možemo bez novaca raditi. Sljedeći problem je da za ovu, recimo, tekuću godinu ili iduću, i tako već godinama unatrag, ta sredstva ne sjedaju u siječnju ili veljači za siječanj tekuće godine, već sjedaju u 4. ili 5. mjesecu, nerijetko i u 12. mjesecu te iste godine.
Dakle, od nas se traži da budemo čarobnjaci, mi to ne možemo i mi smo 30 godina pokušali izdržati. Da li ćemo još izdržati 5 ili 10? Zaista nisam sigurna, jer masu toga što radimo bazira se na altruizmu, na beskonačnim prekovremenim satima naših aktivistkinja koje rade. I dokad će imati energije to tako gurati dalje, vidjet ćemo. Sada bih zapravo prepustila riječ našoj kolegici Aniti sa velikim zadovoljstvom, jer ona će vam reći koliko je zapravo loše stanje i kako žene imaju malo povjerenja u sustav, u institucije države, a koje bi im trebale biti podrška i pomoć i dati im zapravo zaštitu. Izvoli, Anita. Hvala ti, Neva. Evo, ja bih zapravo isto iskoristila priliku i čestitala Autonomnoj ženskoj kući 30. rođendan. To su zapravo najbolje godine. Vi znate da su sad 30. nove 20. 40. su nove 30. i tako. Tako da zapravo to sad već ide sa jednom mladošću, ali i sa mudrošću i zrelošću. Tako da se nadam da će nam ove 30. biti još uspješnije nego što su bile do sad. Ja ću vam sad prikazati rezultate istraživanja koje smo mi zajedno provele u ovom zapravo razdoblju tijekom pandemije. Krenuli smo s tim u prvom valu, produžili smo zapravo sa prikupljanjem podataka i u drugom valu, pa da zapravo malo prođemo kroz to što se nekako ono što je nas zanimalo je što se događalo iza zatvorenih vrata. Evo samo da ovaj... Mi smo bili zapravo u ožujku, svi znate, da se samo malo vratimo u prošlost, bili smo suočeni sa takozvanim prvim lockdownom, odnosno bili su nam zabranjeni, odnosno ograničeni izlasci na samo nekako nužne stvari sa vrlo jasnom porukom da nam je dom najsigurnije mjesto. Od COVID-19, naravno. Vrlo rano se zapravo u ovom dijelu stručne javnosti počelo govoriti o tome da dom nije svima sigurno mjesto. I imali smo nekako, ja mislim, već tad neke indikacije kako smo mi, kako pandemija, odnosno epidemija traje od 12. mjeseca, pandemija proglašena u trećem, mi smo zapravo od 12. mjeseca, pa kroz već i siječanj i veljaču, mogli pratiti šta se događa u Kini s jedne strane, šta se događa u Španjolskoj i nakon toga što se događa u Italiji i Francuskoj. To su nekako prvi podaci koji su stizali, gdje je bilo potpuno jasno da ono što se događa sa ovim ostankom doma je u kontekstu nasilja nad ženama zapravo, ja bih rekla, jedna dosta loša pozicija i dosta loša situacija. Međutim, ono što se zapravo znamo je da se zapravo puno o tome pisalo. Možemo sad zapravo govoriti o tome šta je puno, je li to puno ili malo, ali pisalo se. I bilo je vrlo jasno zapravo da se očekuje da će učestalost nasilja porasti. Podaci koji su se vukli oko toga zašto je to očekivanje bilo je između ostalog i zato što nakon što su se događale razne prirodne katastrofe, poplave, potresi i slično u nekim zajednicama, podaci su govorili da je tad nasilje raslo najmanje 40 do nekih čak 90% u nekim istraživanjima. Dakle, mi smo imali očekivanja da kad se događaju velike krizne situacije, da nasilje zapravo raste. Jednako tako smo imali podatke iz istraživanja da učestalost nasilja i raste kad su ljudi puno doma, znači kad su godišnji odmori, kad su praznici i tako. Znači i to su neki podaci koji su nam govorili o tome da možemo očekivati da će doći do porasta nasilja. Međutim, ono što su okolnosti ove pandemije, a koje su bile drugačije od recimo kad imate neku prirodnu katastrofu, pa onda zapravo se cijela zajednica zajedno skupi da rješava probleme. I u tim situacijama prirodne katastrofe je neka socijalna podrška jako velika. Svi su tu jedni za druge. Ono što su okolnosti ove pandemije je zapravo upravo suprotno. Nama se zapravo cijelo vrijeme nudilo kao jedino rješenje, odnosno kao najbolje rješenje, ovo fizičko distanciranje koje se nažalost na početku zvalo socijalno distanciranje, a vidjet ćemo da je u slučaju naših žena se zaista radi o socijalnom distanciranju.
Upravo to fizičko distanciranje u kontekstu nasilja, rodno uvjetovanog nasilja, je idealno za kontrolu nad ženama, za praćenje žena, za nadzor žena, za tim da su oni zapravo svi doma. S druge strane, znamo da je povećan financijski stres, dakle ekonomske prilike su takve da su dosta loše, velika je nezaposlenost, financijska nesigurnost, ograničeni su resursi, to su sve zapravo čimbenici za koje znamo već od ranije da povećavaju incidenciju fizičkog nasilja. Osim toga, ograničena je ova socijalna podrška. Vi ćete vidjeti što naši rezultati istraživanja pokazuju toga koliko su naše žene bile ograničene u socijalnoj podršci. Mi kao psiholozi smo stalno zapravo u medijima govorili da je jako zapravo važno da ljudi ostanu, da ovo fizičko distanciranje ne bude socijalno, da je socijalna podrška sad najvažnija, da ostanemo u kontaktu jedni s drugima. Zapravo smo predlagali ono što dio naših žena nikako nije mogao napraviti. Jednako tako, ono što već sad imamo kao podatke iz Hrvatske, iz više istraživanja, da je povećana konzumacija alkohola i droga. Dakle, znamo da se to događa u ovoj pandemiji. To su zapravo neke početne varijable. Ono što mi za sad imamo kao podatke, imamo zapravo rezultate koji govore o povećanju nasilja. Većinom se radi zapravo o službenim podacima, odbivenim preko predaja i tako zapravo u raznim zemljama i raznim istraživanjima. Međutim, rezultati nisu do kraja jednoznačni. Ono što postoji kao jedan podatak, a to je da se čini, i što ćemo mi, kad vidite ove rezultate istraživanja, zapravo imati potpuno, će nam jasno biti zašto se to dogodilo, a to je da zapravo mi imamo broj poziva ne ukazuje, i odnosno broj podataka žena koje se javljaju ne ukazuje na tako veliko izgleda povećanje, što je zato što vidjet ćete dio žena, zapravo i to ono što mi govorimo, dio žena ne može potražiti pomoć. I tu su negdje zapravo rezultati jedno. Znači, ono što je, ja mislim, važno da imamo negdje ideju, ovo što je rekla Neva, imamo pandemiju u sjeni, to je zapravo ono kako ga vani zovu shadow pandemic. I ono što se očekuje je da će se pravi rezultati ove pandemije u sjeni vidjeti zapravo tek u razdoblju koje predstoji. A to je kad zapravo izađemo iz ovih lockdowna, kad izađemo od fizičkog distanciranja i kad se negdje stvore preduvjeti da se sve žene koje su doživljavale nasilje zapravo mogu javiti, mogu napraviti nešto po tom pitanju. Ja bih sad htjela zapravo krenuti na neke rezultate istraživanja i reći vam što smo mi ispitivali. Mi smo ispitivali ko su naše žene, dakle koja su neke njihova obilježja, koja su obilježja nasilnika, odnosno njihovih partnera ili bivših partnera, koje oblike nasilja su one doživljavale prije pandemije, a šta se događalo sa nasiljem tijekom pandemije, od toga koje oblike nasilja su doživljavale do toga koja su, da li su postali neki novi oblici nasilja. Zanimalo nas je kako je izgledao taj obiteljski život, odnosno kako izgleda taj život iza zatvorenih vrata tijekom pandemije u tim obiteljima. I za kraj, mislim, mene kao psihologa, ali i zapravo sve nas je zanimalo koje su neke psihološke osobitosti tih žena, odnosno kako je tim ženama sa svim tim što doživljavaju. Mi smo imali jedan prigodan uzorak. Znam da se 152 žene čini mali uzorak, međutim ja ću kao neko ko se inače bavi istraživanjima reći da je, ja mislim, jako važno da se rezultati ovog istraživanja uzmu kao indikatori toga što se događa. Mi naravno ne možemo zaključivati da je to baš, odnosno ne možemo govoriti da su podaci u potpunosti točni, oni su sigurno indikator toga što se događa i naravno pri generalizaciji ih treba uzeti s jednim oprezom, međutim ja kažem, užasno nam je važno da razumijemo da su ovo neki prvi podaci u Hrvatskoj koje imamo o tome što se događa i da zapravo probamo to gledati kroz neke smjernice koje se mogu razviti nakon ovih rezultata istraživanja. Mi smo rezultate prikupljali online, što je također ih čini dodatno prigodnim, ali to je jedini način na koji zapravo cijela istraživanja u ovom trenutku idu, dakle bilo koje teme, jer ne možete doći do ljudi direktno. Ta istraživanja uvijek sa sobom nose neku malu činjenicu, a to je da mi zapravo imamo većinom onda sudionice koje su visoke stručne spreme, odnosno koje su dobro obrazovane, što ja uvijek kažem da je ono još jedan dodatan zapravo teret činjenice da ako se ovo događa
u obiteljima koje su visoko obrazovane, recimo onda je financijski nešto situiranije, ajmo se samo staviti u poziciju kako zapravo priča izgleda kad uzmemo rezultate koji su, ono, sudionica koji su pod većim, obitelji koji su pod većim i financijskim stresom zapravo i koji imaju ograničenije resurse nego što imaju sudionice u našem istraživanju. Većina njih, kad gledamo zapravo što se događalo, od njih 50% kaže da je ostalo bez posla zbog pandemije. Dakle, bile su nezaposlene. Neki manji dio je bio nezaposleni prije pandemije i mi zapravo znamo da je ta neka nezaposlenost jednako tako priča nasilja koja se događa u obiteljima. Kad gledamo kako su obavljale, one koje su radile, kako su obavljale posao tijekom pandemije, zapravo vidimo da je kod većine njih taj rad zapravo uključivao rad od kuće. Što znači da ovaj hashtag ostani doma je kod njih isto tako bio, odnosio se i na njih i da su one zapravo jako puno vremena provodile kod kuće, odnosno bile su doma. Ovo je jedan podatak koji mi zapravo znamo iz naših statistika koje vodimo, iz naših korisnica. Mi imamo žene kod kojih je nasilje traje ili je trajalo između 2 mjeseca, dakle imamo ove neke friške žrtve nasilja i imamo one do kojih je nasilje trajalo čak do 40 godina. Dakle, mi znamo da neke žene, nažalost, nikad ne uspiju otići od nasilnika. Za 3% sudionica je to nova, dakle nasilje je nova situacija, odnosno nasilje je počelo prije pandemije. Dakle, to je jedan postotak toga da je, koji pokazuje da imamo i novog nasilja, odnosno da je ova situacija pandemije dovela do toga da se u nekim obiteljima počelo događati nasilje. Tko je nasilnik? Meni je ovaj podatak isto bio zanimljiv, odnosno, ja mislim, važan kad govorimo o smjernicama i kad govorimo zapravo ono što mi cijelo vrijeme pokušavamo objasniti, a to je da nasilje ne prestaje jednom kad žene odu od svog partnera. Dakle, mi ovdje imamo polovicu žena koje trpe nasilje od bivšeg partnera, s kojima više ne žive, ali se i dalje nasilje događa. I zapravo negdje oko polovicu žena koje su i dalje u odnosu sa tim partnerima. Ali opet važan podatak toga da razumijemo da nasilje ne prestaje jednom kad one odu. Što se tiče nasilnika, također smo dobili neke podatke koje dobivamo zapravo i koji se pokazuju nekim drugim istraživanjima i koji su, ja mislim, isto negdje zanimljivi, a to je da su u našem uzorku nasilnici bili nešto stariji od svojih, u prosjeku nešto stariji od svojih partnerica, ali nešto manje obrazovani. Dakle, da je to isto tako neki trend koji se pokazuje u istraživanjima. Oni su bili zaposleni, odnosno više njih je bilo zaposleno, imaju zaposlene, međutim, dakle, gotovo većina njih je bila zaposlena, međutim, opet kad pogledate kako su radili tijekom pandemije, većina njih je također radila od doma. Što znači, dakle, potvrđuje ovu našu neku hipotezu da su zapravo oni svi bili zajedno iza tih zatvorenih vrata. Ovo su podaci o tome koje su one, koje nasilje, odnosno vrste nasilja su one trpile prije pandemije, odnosno doživljavale prije pandemije. I ja mislim da je ono što bi ja htjela, sigurno ovaj sad slajd nije baš, ja ću proći malo kroz njega da vidite što su nekako nama vrlo značajni podaci. Prvo ovaj podatak o tome da fizičko nasilje doživljava zapravo oko 65% naših sudionica, da ono nije, tako rekla bi, učestalo, iako za mene sve što je veće od N jednako je 1 je učestalo, dakle nije se trebalo dogoditi, ali dakle mi imamo 65% sudionica, znači koje trpe neku vrstu, neki oblik fizičkog nasilja. Jednako tako preko 60% njih doživljava pokazivanje sile i dakle prijetnje ove vrste, odnosno toga da oni nešto razbijaju po kući i slično. Međutim, ono što je vrlo zanimljiv podatak o čemu mi govorimo i koji je važno da se razumije, a to je da sve sudionice doživljavaju verbalne napade i prijetnje. Dakle, jedan oblik psihičkog nasilja koji se pod navodnike ne može dokazati, ne ostavlja vidljive tragove, vidljive modrice. Međutim, vidjet ćete i kasnije
u našim podacima ostavljaju itekako ostavlja posljedice. Ono što su isto tako, ja bih rekla, još sam malo istaknula i prije pandemije učestali oblici nasilja koje su žene doživljavale, su i ekonomsko nasilje. Pogledajte, zapravo podaci pokazuju da preko 50% njih doživljava ekonomsko nasilje. Njih gotovo 40% čak svakodnevno. Dakle, njih 40% je izloženo teškim oblicima ekonomskog nasilja. Ja uvijek zapravo negdje kad o tome razmišljam, mi živimo u 21. stoljeću i neke od naših žena korisnice žive bez menstrualnih uložaka. I ja bi, ono, ja imam dojam da svaka žena koja sad ovo danas sluša može se nekako s tim poistovjetiti oko toga kako je to živjeti bez menstrualnih uložaka. Kažem vam, u 21. stoljeću u kojem oni koštaju 10 kuna. A zamjena su krpe, možeš naravno. Da, upravo tako. Kada traže, naime, on je taj koji barata novcem. Žena kontrolu nad novcem uopće nema u situacijama o kojima govori Anita. Međutim, to znači da kad ona traži da joj ostavi novac, da kupi sve što je potrebno za današnji ručak, ne za mjesec dana, sve što je nužno za higijenu, između ostalog, i menstrualne uloške, on mrtvo hladno kaže, to je nepotreban trošak. Nijedna žena, jako puno žena prolazi tako. To je nepotreban trošak. Uzmi krpu ili pelenu. Imala si djecu, pelene si pospremila, traži pelenu u ormaru i to će ti biti dovoljno. Da. Hvala ti, Neva. I jednako tako još bi malo istaknula da kad pogledamo ove postotke, zapravo... Po meni još jedan podatak koji je dosta zastrašujući, ovo nasilje tijekom trudnoće, gdje gotovo 30% žena navodi da doživljava nasilje tijekom trudnoće. Tu bi se ja samo nadodala čisto iz prakse. Radići sa ženama, slušajući kakve su sve oblike nasilja preživljavale, dakle nerijetko, kao što sad vidimo iz podataka, i u trudnoći bivaju pretučene, nažalost. U velikom broju takvih situacija posljedica je spontani pobačaj. Hvala ti, Neva. Još jedan podatak, kad smo ga Neva i ja prvi put ovako gledale, da. Zapravo smo govorili o tome koliko je zastrašujući, a to je da 10% naših sudionica doživljava prijetnje oružjem. Od toga 3% toga je legalno oružje. Ja bih vas sad zapravo, mislim, kod 3% sudionica radi se o legalnom oružju. Ja neću pretpostavljati ko su ljudi koji imaju, ko sve ima legalno oružje, ali negdje ja mislim da barem dio toga možete pretpostaviti ko su ti koji ima legalno oružje. Ono što smo mi onda njih pitali je zapravo, ok, da li je to nasilje koje vi inače doživljavate tijekom pandemije bile rijeđe, da li je bilo jednako kao i inače i da li je bilo češće? Dakle, to je nas zanimalo. Dakle, s jedne strane što doživljavaju inače, a s druge strane kako se to što inače doživljavaju promijenilo tijekom pandemije. Ono što smo mi dobili kao podatke, ja ću zapravo sad ovdje istaknuti nešto što mislim da su najvažniji podaci, je da se fizičko, da su se fizički napadi su postali učestaliji. Dakle, ne znam ako se sjećate sa onih prethodnih slajdova, dakle, ova siva i žuta na fizičkim napadima su bile jako male, dole ispod 10%, sad su zapravo postale učestalije. Učestalije je postalo i pokazivanje sile. I zapravo pogledajte, ovi verbalni napadi prijetnje, kod nikog, dakle ni kod jedne studionice ono nije postalo rijeđe, nego zapravo je postalo ili bilo je ili jednako kao inače, ili kod 50% njih je zapravo bilo češće nego što se događa inače. Ono što se također pojačalo, odnosno učestalilo, dakle učestalost je postala veća, nego inače je zapravo ova priča sa socijalnom izolacijom. Dakle, vrlo jasno govore o tome da je socijalna izolacija postala češća nego što je to bila prije pandemije. Međutim, nažalost, naši podaci pokazuju da se nije samo učestalost promijenila na lošije, jer kad pogledate zapravo na ovom cijelom grafu, samo tri stvari su kod nekog dijela sudionica postale rijeđe nego, a to je samo kod malog dijela su fizički napadi bili rijeđi, seksualni napadi su kod malog dijela bili rijeđi i ograničavanje intelektualnih sloboda. Sve ostalo zapravo, sve ostale vrste, odnosno oblici nasilja su bili češći ili jednako ili češći nego inače. Međutim, kao što je Neva ovih dana već spominjala, nije...
to nasilje bilo samo češće, nego je bilo zapravo i okrutnije. Taj intenzitet se pojačao i ja sam ovdje opet stavila neke strelice da vam samo malo skrenem pažnju na to posebno koji oblici ponašanja su bili jačeg intenziteta nego ranije. Ponovo su fizički napadi bili ti koji su bili jačeg intenziteta, verbalni napadi i prijetnje su bili jačeg intenziteta, socijalna izolacija i emocionalne ucjene. Dakle, ta jedna cijela, dakle kad pogledate šta se događalo iza zatvorenih vrata, ako mene te pitate, ništa dobro. Evo, Neva bih htjela samo... Da, ja bih htjela, ako mi dozvoliš, samo reći da ljudi razumiju šta to znači emocionalna ucjena. Vjerujte mi, dragi moji, svi koji sada gledate, pratite ovo i slušate, emocionalna ucjena za ženu koja živi u nasilnoj vezi glasi ovako od strane njega. Ne učiniš li to, ne daš li mi taj novac, bacit ću dijete kroz balkon. Ja se ne šalim. Ja ne govorim iz pozicije onog što se dogodilo na Pagu. To se doista svakodnevno događa. Druga, vrlo, vrlo moćna također, emocionalna ucjena. Ako me ostaviš, ako me napustiš, ja ću se ubiti. Dakle, to su strašne stvari. Kad kažemo termin emocionalna ucjena, tu negdje imamo dojam, ha Bože moj, šta je tu može biti, ništa. Međutim, vjerujte mi, to se strahovito rezultira na reakciju žene. Naravno da se boji za život svoje djece. Naravno da ne želi imati na sebi krivnju ukoliko se on ubije. To su strašne situacije, zato sam imala potrebu to pojasniti. Hvala ti. Mi smo, slušajući zapravo iskustva žena koje su nas kontaktirale već samo na početku pandemije i zapravo prateći što se događa u drugim zemljama, imale neku ideju da će se u ovoj pandemiji pokazati i pojaviti neki novi oblici nasilja, dakle neka nova ponašanja koja do sad nisu bila. I onda smo ih mi zapravo probali i ispitati da li se to zaista i događalo. I sad kad progledate ove neke prosječne vrijednosti ovih ponašanja, mi smo zapravo ispitivali da li su žene imale dojam da kad krene hashtag ostani doma, da li će to za njih biti pakao, na koji način su im bile dostupni mobiteli, odnosno telefoni i društvene mreže tijekom pandemije, da li su bile ograničene, da li im je ograničavao susrete sa prijateljima i obitelji, da li im je telefon uopće bio dostupan, nama se to činilo kao neko prilično ekstremno ponašanje, ali evo stavili smo i njega, da li smiju ili ne smiju izlaziti iz kuće bez njihovog odobrenja i ko je zapravo obavljao svu kupovinu, odnosno ko je taj koji je kontrolirao to što će se donijeti u kući. I sad kad pogledate zapravo neke prosječne vrijednosti, sudionice su odgovarale o tome koliko se to odnosi, odnosno ne odnosi na njih, od 1 do 5. Kad pogledate ove prosječne vrijednosti, čini se kao da se ta ponašanja nisu bila tako zapravo učestala, odnosno intenzivna. Međutim, mi smo onda išli analizirati zapravo koji postotak žena odgovara sa ova dva ekstremna odgovora, 4 i 5, odnosno prilično se odnosi na mene i u potpunosti se odnosi na mene. I kad pogledate zapravo te postotke, meni se čini da oni pokazuju jednu dosta poražavajuću sliku. A to je da 35% njih govori da su znali da za njih počinje pakao. I onda zapravo ovi podaci koji su nama, kad smo ih isto tako malo analizirali, pokazali 25% žena navodi da su im partneri kontrolirali telefone i mail i društvene mreže. Njih 18% navodi da nisu mogli imati kontakte s obitelji i prijateljima bez njegove prisutnosti. Njih 12%, odnosno gotovo 13%, pa sad ja ne znam je li to puno ili malo, ja bih rekla da je zapravo puno, je imalo potpuno nedostupan telefon tijekom pandemije. Njih 10% nije smjelo izlaziti bez njegovog odobrenja iz kuće i u gotovo 30% obitelji je on bio taj koji je obavljao svu kupnju. Ja mislim, važno mi je da nekako zapamtite ove postotke kad ćemo poslije razgovarati o tome šta kažu brojke o porastu ili o tome koliko su se žene mogle ili jesu javljale za pomoć tijekom pandemije. I isto tako da vodite računa o tome kad budemo kasnije govorili o tome koje su se javile i šta su. Dakle, mi imamo jedan postotak koji nije mali, žena kojima je svaki oblik pomoći
zapravo bio nedostupan tijekom pandemije. Jednako tako nas je zanimalo kako su se nasilnici ponašali, odnosno u ovom smislu baš ova neki posebni oblici nasilja tijekom pandemije, i pokazalo se negdje otprilike pola-pola da smo imali u tim obiteljima nasilnike koji su s jedne strane bili, se ponašali potpuno rizično, dakle koji su izlazili bez maske, koji se nisu poštivali mjere, koji su dapače njima zabranjivali da oni poštuju mjere, pa im nisu kupovali ni rukavice, ni maske, ni ništa, od toga da su namjerno kašljali prema njima i djeci. Dakle, i onda imate zapravo još jednu drugu polovicu tih partnera koji su otišli pak u drugi ekstremi, koji su ove mjere iskoristili kao dodatnu kontrolu i izolaciju, a to je ja bi te pustio vani, ali sad ne smiješ jer je to opasno. Nisam zapravo ja taj koji ti ne dam, nego ne smiješ ići vani, ti mene time izlažeš zarazi namjerno, me onda još izlažeš zarazi i slično. Tako da pogledajte malo te postotke, ponovo zapravo ukazuje na to da su zaista to namjerno izlaganje zarazi je jedno ponašanje koje, ja mislim, možemo smatrati isto tako jednim oblikom nasilja. Dakle, to je u krajnjoj liniji kazneno djelo. Sigurna sam da će Sanja isto kasnije o tome nešto govoriti. A iz druge strane, kažem, koristio se kao neko savršeni, pod navodnike, savršeni izgovor za to da im se zabranjuje, jer evo, oni se boji bolesti. Ovdje sam pocrvenila zapravo negdje ovaj dole podatak o tome da naše sudionice navode da negdje 18% njihovih partnera je tijekom pandemije konzumiralo više droge i alkohola nego što to rade inače. Tako da ona neka očekivanja koja smo imali prije ovog istraživanja su se ovdje potvrdila i negdje jesu u skladu s onim što dobivamo inače, a to je da tijekom pandemije i ovakvih kriza zapravo ljudi konzumiraju više droge i više alkohola. Jedan dio sudionica imao i potrebu malo nešto komentirati o tome kako je zapravo to izgledalo, odnosno kako oni opisuju tu situaciju. Recimo, evo, na sreću, kaže jedna, da se u vrijeme pandemije se uspjela preseliti, pa su verbalne prijetnje i psihičko nasilje nisu prestale, nego su se sad nastavile zapravo preko mobitela. Druga kaže, ne živi s nama, ali odbijao je dolaziti posjetiti kćerkicu 2 mjeseca. Kad je konačno došao je pod temperaturom i kašljući, pa sam ga zamolila da ode, odbio je otići doktoru na pregled. Jedna kaže, nije komunicirao s nama osim psovki i prijetnji. Dakle, ovako kad one to opisuju, zaista se vidi da to nije bilo ni ugodno razdoblje, odnosno ne samo da nije bilo, nego još uvijek, ja bih rekla da nije. Mi smo njih pitali, ok, ako su se oni ponašali tako neodgovorno i rizično, jeste li ih vi upozoravali na to? I sad kad pogledate ovu zapravo našu malu piticu s lijeve strane, 50% negdje njih se ponašalo, odnosno malo manje od 50% se ponašalo rizično, a od ovih koji se jesu ponašali rizično, naše sudionice zbilja jesu bile te koje su ih upozorile na to da se ponašaju rizično. I ovdje zapravo imate njihove reakcije na ta njihova upozorenja. Ma daj, molim te, imam ja pravo raditi što hoću, korona je naravno izmišljena, neosnovno me optužuješ, sve je to izmišljeno, pričaš gluposti, ja sam u pravu. Dakle, sve ono što nekako nama žene govore da im partneri govore kad im takve stvari. Osim toga, one govore da su doživljavale njegov bijes na to vikanje, prijetnje, neslušanje, dakle i dalje otprilike rade po svome, zanemaruju svaku riječ koju one kažu. I sad ova jedna dole, što je isto zanimljivo, jer one zapravo nemaju ono uvidu to što se događa, otišao je navodno na pregled tek tjedan dana kasnije i navodno je zdrav. Dakle, ne daju im negdje potvrdu toga što su napravili, odnosno jesu li zdravi ili nisu. Mi smo naravno naše sudionice pitali oko toga jesu li tražile pomoć tijekom pandemije i zapravo otprilike nešto malo više njih nije, ali možemo reći da su otprilike podijeljeni u tom jesu li tražili ili nisu. One koje su tražile pomoć tijekom pandemije su u najvećoj mjeri išle prvo prema ovim neformalnim oblicima pomoći, odnosno tražili su u najvećoj mjeri pomoć od članova obitelji, što je nekako zapravo, ja mislim, i logično i očekivano da su prvi resurs negdje članovi obitelji.
Nakon toga njih 50% navodi da je tražilo pomoć od Centra za socijalnu skrb, od nekih prijatelja, ali i od savjetovališta nevladinih organizacija, dakle da su im to bili resursi kod kojih su tražili pomoć. Kad zapravo malo pogledate, tek negdje onda na petom mjestu je policija i službeni telefoni na razini države ili lokalne uprave ili samouprave. Dakle, i zadnja, nešto najmanje navode da su tražile pomoć je od crkve. Točno, ukazuje na neko povjerenje oko toga. Nakon toga smo mi njih pitali, nas nije zanimalo samo zapravo od koga su tražili pomoć, nego zapravo i koje oblike pomoći su dobile ili im je pruženo, odnosno što se događalo nakon što su tražile tu pomoć. Pa onda smo ih pitali, one koji su tražili pomoć od policije, što se zapravo tu dogodilo kad su tražili pomoć od policije. I naši podaci, nažalost, ukazuju ponovo na ono o čemu mi puno govorimo, na što jako puno upozoravamo, a to je da je većina naših sudionica imala iskustvo toga da je policija postupila suprotno onome kako bi trebala postupati prema protokolima. Sigurna sam da će, ponovo ću sad osvrnuti, sigurna sam da će i Sanja o tome nešto govoriti kasnije. A to je, dakle, pogledajte postotak, policajci su mi savjetovali da ga ne provociram, 2/3 sudionica govori da je to zapravo, da se to govorilo. Imamo mi sudionice koje kažu da se iz straha nisu obratile policiju ili da su samo policija uzela izjavu i ja naravno ne bježimo od toga da kod 1/3 sudionica je postupanje bilo upravo onako kako je trebalo biti, a to je da su priveli nasilnika, meni ponudili pomoć. Mi smo jednako tako njih pitali kakva iskustva su imali kad su potražili pomoć od Centra za socijalnu skrb. A to je, ponovo ću ja, dakle, ovdje pokazati da se meni nekako čini da ovi podaci ukazuju na to da bi postupanje, i negdje ovo zaista govorim iz pozicije pomoći koje trebamo pružiti ženama, onako kako bi trebalo po protokolu, dakle 30% njih je prijavilo nasilje policiji i ja ću iz pozicije tih žena reći hvala im na tome. Međutim, mi imamo ovaj jedan postotak od 15% žena koje navode da ih je centar pozvao i nju, odnosno nju i partnera ili supruga, na jedan zajednički razgovor. Ja vjerujem da ne moram govoriti o tome koliko je to dodatno traumatizirajuće za žene da potraže pomoć u centru, obrate se centru kao službenim osobama od koje traže povjerenja, a oni ih zapravo pozovu na razgovor zajedno s partnerom. Mi možemo razgovarati o tome, i ja sam sigurna da kolegice iz centra imaju objašnjenje koja je njihova želja ili namjera kad takav postupak naprave. Međutim, ja bih htjela ovdje iskoristiti priliku i prenijeti jednu poziciju žena koje se nama javljaju, a to je da one to doživljavaju kao s jedne strane policijsko ispitivanje i s druge strane zapravo kao neko istjerivanje istine i propitivanje da li se to zaista dogodilo tako kako one govore da se dogodilo i šta onda tu partneri, odnosno kako oni, evo, svako od njih vide tu situaciju. Meni je potpuno jasno da treba uzeti anamnezu i da zapravo treba razgovarati s jednim i drugima. To ne treba nikad raditi zajedno. Dakle, apsolutno je neprihvatljivo nama iz ove pozicije da se žene pozivaju zajedno na razgovor. I ja bih zapravo tu htjela stvarno iskoristiti ovu priliku i apelirati na to da pokušate, imate sad podatke o tome čemu su sve te žene izložene inače, čemu su te žene bile izložene tijekom pandemije. Ajmo mi svi koji sa pozicije stručnjaka s njima komuniciramo, ajmo pokušati razumjeti kroz što one prolaze i kako se pri tome osjećaju. Evo, Neva mi tu hoće se zapravo uključiti. Neva, možeš slobodno. Hvala ti, Anita. Pa ja bih rekla baš ovaj dio o kojem ti sada govoriš, 14,30%. To je zapravo enormno veliki problem. Zašto? Pa naprosto zato
jer je to neka vrsta postupka medijacije. A postupak medijacije, kada je u pitanju nasilje, je nedopustiv. On je dapače zakonom zabranjen. Dakle, ovo što vidimo u tom postotku, to znači novu opasnost za te žene. Jer on će biti miran, on ju neće dirati dok je ona u sobi socijalne radnice zajedno s njim. No čim izađu iz zgrade centra ili čim dođu kući, ona će zbog toga stradati nanovo, dakle od istog partnera, dobiti žešće i jače batine jer ga je prijavila. Usudila se ga prijaviti i tražiti pomoć. Dakle, to je strahovito opasno i zakonom naprosto zabranjeno. To trebamo imati u vidu. Dakle, tu možemo reći institucija eklatantno krši zakon. Točka. Dobro. I da krenemo zapravo dalje. Pitali smo i žene koje se nisu javile za pomoć, kako to da se nisu javile na pomoć, odnosno što ih je sprječavalo u tome da se jave za pomoć. I ono što je meni nekako tužno iz pozicije ponovo stručnjaka koji radi s tim ženama je da je 75% žena koje nisu tražile pomoć smatralo da im da zapravo nisu smatrale da oni koji bi se obratili pomoć da im mogu pomoći. Dakle, taj osjećaj bespomoćnosti i beznađa oko toga da zapravo se stvari neće promijeniti nešto što je. Jednako tako, ako mene pitate, je poražavajući ovaj postotak koji se čini mali, ali meni je svaki više od jedan mi je zapravo preveliki, a taj je da zapravo su se obraćale za pomoć policiji ili centrima, ali im zapravo nisu pomogli. Ja bih zapravo ovdje htjela samo skrenuti pažnju na dva podatka koja mi imamo o tome što žene govore o trajnim posljedicama fizičkog i psihičkog nasilja i da vide koliko zapravo je to postotak. Ono što je meni se čini nekako, ja ne znam je li ovo čaša polupuna ili poluprazna, ali 64% žena na sreću govori o tome da dugotrajne, odnosno trajne posljedice zlostavljanja nisu fizičke prirode. Međutim, ja ne znam da li je to opet, meni se čini da je to opet puno. Dakle, njih, kad pogledate, 15% govori o tome da su fizičke posljedice bile takve da one nisu bile u stanju funkcionirati svakodnevno ili u nekom kraćem ili u nekom duljem roku. I to je zapravo, ako mene pitate, jednako tako zabrinjavajući podatak o toga što se događa u tim obiteljima. Što se tiče psihičkih posljedica zlostavljanja, potpuno zapravo jedan logičan nalaz, ali nalaz koji mi stalno zapravo umanjujemo i zanemarujemo, a to je da sve one navode da su doživljavale, da zapravo imaju trajne posljedice psihičke prirode. Dakle, da to jesu kod zapravo jednog velikog dijela njih 30% su to neke kratkotrajne posljedice. Međutim, kad pogledamo zapravo ovaj neki postotak, njih 12% navodi da su one trajno, da im je trajno umanjena radna sposobnost zbog psihičkih posljedica zlostavljanja koje imaju. A da zapravo kod njih gotovo 50% su te posljedice onemogućavala ih u svakodnevnom funkcioniranju na duljem ili nekom kraćem roku. Dakle, te psihičke posljedice nisu zanemarive, one vrlo jasno o njima govorimo. Mi ih nekako, čini mi se, olako uzimamo ili zapravo stalno tražimo fizičke posljedice, zaboravljajući zapravo da psihičke mogu biti jednako grozne, da pače, da mogu zapravo biti jednako onesposobljujuće, ako ne, ali neko ne više. Ono što negdje uvijek imamo kao pitanje je da li te žene idu ili razmišljaju. Dakle, imamo jedan stereotip koji kaže ma one su te koje su ovisne o tim nasilnicima, ma ni ne žele otići tamo. Kad pogledate, sve naše žene u ovom uzorku govore da su razmišljale o tome da odu. Dakle, ni jedna od njih nije napisala da nije razmišljala o tome, dakle da će sve razmišljaju. I ono što je meni nekako optimističan podatak, da 60% njih navodi da su i poduzele neke korake oko toga da izađu iz tog nasilja. Međutim, ono što je podatak koji je zanimljiv je da 7% njih navodi da je pandemija ta koja im je
osujetila plan, odnosno nisu zbog toga mogle izaći. I da zapravo ono što je jednako tako isto, da nekih 25% naših sudionica ima osjećaj da iz toga, da je, razmišljaju o tome, ali imaju osjećaj da iz toga nikad neće moći izaći. Dakle, da za njih zapravo nema izlaza iz te situacije. Ono što je isto tako nas je zanimalo, kako je izgledao taj obiteljski život tijekom pandemije. I ono što mi imamo kao podatak, dakle, da su većinom te naše žene su bile sa djecom, dakle njih 75% je imalo djecu, i to su zapravo bilo negdje većinom mlađa djeca, jasličke, predškolske i osnovnoškolske dobi. Ovo je jedan zanimljiv podatak koji meni je onako dosta, mi smo puno razgovarali o tome, koji pokazuje nešto što smo mi negdje znali otprilike, a to je da je većina ovih obiteljskih poslova zapravo obveza žena. Ovaj crveni iksić vam pokazuje na toj jednoj skali od 1 do 5, više obaveza, odnosno više je partner taj koji radi ili više onako tako je radi. Kad pogledate, zapravo većinom se radi o tome da je ona ta koja je opterećena obiteljskim obvezama i obiteljskim svim poslovima koji idu, a da je zapravo najmanje u čemu je ona od svih tih poslova, čemu je najmanje i njeno, su financije, naravno. Jer to od svih tih poslova zapravo je to nešto što on najrađe i najviše. Ono što je nas zanimalo je kako se ta podjela promijenila tijekom pandemije. I zapravo opet kako nam ponovo pokazuju da su svi ovi poslovi bili više njihovi poslovi nego inače. Možemo se zapravo pitati kako je to moguće, jer je već i onako to bilo gotovo kod gotove većine od njih potpuno njihovo, ali pogledajte, zapravo još je dodatno pandemija stavila jedan teret i opterećenje na njih. I kad pogledate, zapravo, meni je sad žao, ovdje se ne vidi dole, ja bar ne vidim, ne znam da li vi vidite, ovaj jedan donji postotak u ovom igre i provođenje slobodnog vremena, ima tih još i 10% koje je, 10% njih navodi da su u tom razdoblju supruzi bili ti koji su trošili više vremena, odnosno partneri su bili ti koji su u ovom razdoblju pandemije ipak se više igrali i provodili slobodno vrijeme s djecom nego što to rade inače. Što su negdje iskustva djece? Ponovo, nažalost, ja bih rekla jedno takako tužni podaci koji pokazuju da polovica djece u tim obiteljima je izložena, da su i oni sami žrtve nasilja. I to su oni zapravo većinom žrtve također psihičkog nasilja. Dakle, očeva koji viču, koji prijete, koji im govore grozne riječi i slično. Trećina djece je žrtva i fizičkog nasilja, polovica djece ekonomskog nasilja, dakle od nedavanja alimentacije, od nedavanja financija koje su potrebne za njihovo, za školu, za obrazovanje, za svakodnevni život. Evo nekako jedan dosta optimističan i po meni dobar podatak je da evo nijedno dijete u ovom istraživanju, odnosno majke, ne navode da su djeca žrtve seksualnog nasilja. Kad pogledate, ono što je isto zanimljiv podatak je da je za 12% djece to nasilje počelo tijekom pandemije. Odnosno, to je bilo prvi put da su ga doživjeli tijekom pandemije. Ono što mi isto tako znamo da djeca nisu samo žrtva direktnog nasilja, nego da su zapravo oni ti koji sudjeluju u nasilju i svjedoče nasilju očeva nad majkama. I kad pogledate, zapravo u našem uzorku samo 4% djece po izjavama majki ne sudjeluje u situacijama zlostavljanja, dok zapravo imamo jedan ovako podatak o tome da 7% majki misli da ako su djeca u drugoj prostoriji da ne čuje. Mi iz iskustva znamo da zapravo to nije, da vjerojatno i ta djeca nešto znaju o tome šta se događa iza tih drugih zatvorenih vrata. Ono što je isto tako dobar podatak je da je 16% prije pandemije je sudjelovalo, a tijekom pandemije nije, i zapravo bih htjela istaknuti da su to ona djeca koji nisu viđala očeve zapravo tijekom pandemije, i to je onda za njih bilo jedno razdoblje u kojem su bili negdje malo na odmoru, bi ja rekla, od tog nasilja. Međutim, za 8% njih je to ponovo nova situacija. Dakle, prije pandemije su se vjerojatno nasilje događalo kad su oni bili negdje izvan kuće ili u školama ili slično, a tijekom pandemije se počelo, kako su svi bili doma, su to vidjeli. I evo neki krajnji dio je
ono što sam vam rekla je kako je tim našim, kako je tim našim ženama. Ja ću vam zapravo sad pokazati, ovo su neki rezultati istraživanja kvalitete života, odnosno subjektivno procjene zadovoljstva životom u cjelini. Većina ljudi, kad ih pitamo na ovoj skali koliko su zadovoljni svojim životom u cjelini, većina ljudi odgovara na ovoj skali između 7 i 8. I mi imamo neke istraživanja da opća populacija daje tako neke procjene u prosjeku oko 7,4. Tijekom pandemije se to nije puno promijenilo. Dakle, ono što istraživanja koje smo radili tijekom pandemije pokazuju da je ta mjera ostala ili na 7,4. Najniže što smo vidjeli u nekim istraživanjima je 6,9. Pogledajte zapravo ono što nas, sudionice našeg istraživanja, tu procjenu daju na zapravo ispod 6, odnosno 5,8 je prosječna vrijednost koju naše sudionice izražavaju. Dakle, one zapravo procjenjuju da je njihovo zadovoljstvo životom puno niže nego što je u općoj populaciji. Pitali smo ih koje emocije su doživljavale i koje emocije inače doživljavaju. I zapravo kad pogledate, vrlo rijetko doživljavaju ove ugodne emocije, sretne su, smirene i zadovoljne, i jako zapravo nekako često doživljavaju sve ove emocije koje idu iz ovog osjećaja bespomoćnosti i osjećaja toga da su stalno pod nekim stresom i stalno pod nekim pritiskom. Dakle, ove emocije nervozno, frustrirano, uznemireno, razdrižljivo, živčano. Dakle, konstantno su normalna reakcija na nasilje. Što je apsolutno normalna reakcija na nasilje. Pogledajte, tužno jednako tako. Dakle, ono zapravo u čemu oni žive je češće doživljavaju neugodne nego zapravo ugodne emocije. Mi smo isto tako njih pitali koliko su one emocionalno iznemirene na jednoj skali koju smo namjerno odabrali zato što na njoj imamo podatke o tome kako... koji je podatak na općoj populaciji prije pandemije, koji je podatak na općoj populaciji tijekom pandemije. Isto tako imamo podatke i imamo podatke o tome koji rezultat one postižu zapravo tijekom pandemije. I kad pogledate, razlika je zapravo jako velika. Dakle, tijekom pandemije opća populacija postiže rezultat od 1,4 na toj skali, a one zapravo postižu rezultat 2,2. Ja bih vam htjela reći da neki klinički indikator toga da se radi zapravo o nekim smetnjama koje govore zapravo o visokoj uznemiranosti, neki naš cut-off koji mi koristimo je zapravo negdje 1,5-1,6. Dakle, mi kod ovih žena govorimo o visokoj emocionalnoj uznemiranosti, odnosno ono što sam vam sve već ranije pokazala, zapravo ozbiljnim psihičkim posljedicama zlostavljanja. I za kraj, ja bih nekako rekla vrlo važan podatak o tome da one imaju zapravo vrlo nizak osjećaj samopoštovanja i ponovo nedovoljnu socijalnu podršku, osjećaj nedovoljne socijalne podrške u svojoj okolini, što je naravno i jedno i drugo posljedica zlostavljanja. Pa kad se pitamo zašto ne odlaze i zašto ostaju, negdje nam zapravo ovi podaci pokazuju oko toga. One misle naprosto da to ne mogu i da se nemaju kome obratiti za pomoć. Ja bih samo htjela zaključiti na kraju što smo saznali. Ja mislim da smo saznali da oko trećine žena i njihove djece tijekom pandemije bila ugroženija nego inače. Kad zapravo pogledamo sve ove neke postotke, puno oblika nasilja se zapravo postalo i okrutnije i intenzivnije. Naročito verbalni napadi, ozbiljne prijetnje, emocionalno zlostavljanje i socijalna izolacija. Nažalost, ono što nam je ponovo pokazalo se da su postupanja državnih institucija i tijekom pandemije bila neadekvatna. I znam, ono, u dogovoru zapravo Sanja će vam govoriti dosta o tome što se zapravo događalo. Pandemija smo pojačala već postojeće razlike u podjeli obiteljskih poslova i dodatno opteretila žene. I ono što smo jednako tako pokazali da se pojavila jedna nova vrsta nasilnog ponašanja, a to je ugrožavanje zdravlja žene i djece tijekom pandemije. Jednako tako smo pokazale da su one zapravo, i mislim da je ovo jedna važna smjernica koja treba zapravo biti glasno istaknuta, a to je da su klasični oblici pomoći koje mi nudimo ženama dijelu žena u ovom istraživanju bile nedostupne. Dakle, nisu mogle nazvati, nisu mogle potražiti pomoć. Dakle, potrebno je osmisliti dodatne načine pomoći. Da li se radi o nekim šiframa, da li se, dakle, to sad ja ostavljam, mislim, državnim institucijama da razmisle o tome, ali to je potrebno. Nije dovoljno otvoriti samo telefonske linije i reći, evo, postoji i nek se zapravo tamo javi. Ono što isto tako imamo je da su psihičko zdravlje i resursi žena jako narušeni i jako vidljivi kao posljedica rodno uvjetovanog nasilja i pandemije. Ono što ja postavljam, evo, kao pitanja za raspravu svima nama je kako se mi zapravo odnosimo prema ženama, kako se odnosimo prema tim njihovim psihičkim posljedicama,
jesmo li dovoljno senzibilizirani za to, imamo li dovoljno empatije, koliko često se te njena psihička uznemirenost koristi kao oružje protiv nje i od strane partnera ti si luda, ja ću dokazati da si ti luda, i od strane zapravo, moram reći, nekih institucija, kad one dođu tako uznemirene, zapravo ne doživljavaju empatiju i proglašava ih se nekad i nestabilnima i histeričnima i slično, a vidimo da je zapravo to nešto što je posljedica. I imamo li mi zapravo dovoljno resursa za pomoć? Evo, ja bih tu stala, nadam se da sam negdje u vremenu, mislim da jesam tu negdje, jesam li? Kristina mi klima glavom, jesam. I ja bih se evo zahvalila, nadam se da će nam ovi rezultati svima biti korisni. Ja bih iskoristila još ovu priliku, nema da se zahvalim i Kristini Kuličko, mi puno pomogla kad smo osmišljavale zapravo ovo istraživanje, mislim da je važno, koja je inače socijalna radnica u našem skloništu, ima zapravo jako puno iskustva i uvida u to što se događa. Evo. Naravno, svakako pozdravljam i ja kolegicu. Ja bih zapravo rekla da ovi podaci, iako su možda nekima koji nas danas prate začuđujući, novi, možda i visoki, moram reći da meni nisu. Ja sam takve podatke, kada smo dogovorili da ćemo raditi ovo istraživanje, zapravo i očekivala. Naime, nije novost. Odavno je to poznata činjenica da u svim zemljama svijeta, Hrvatska nije izuzetak, situacije koje su katastrofe, dakle, događa se nešto iznimno strašno, bilo potres, bilo poplava, bilo manjak hrane, bilo pandemija sada, dakle, rat, sve krizne situacije pokazuju, to su odavno poznati podaci, kojima barataju čak i Ujedinjeni narodi. Dakle, znamo činjenično dokazano da su žene i djeca uvijek najveće žrtve različitih oblika katastrofa. Iz ovog istraživanja koje je radila Anita i kolegica, to se tako jasno vidi. Jasno su nam dani pokazatelji da zapravo za sada već imamo visoke postotke više prisutnog nasilja. No koliko toga doista ima, treba uvijek imati u fokusu i sada u ovom trenu dok pandemija još traje, govorim, da ćemo morati imati u vidu i ne zaboraviti činjenicu da od jedne žene koja prijavi nasilje, na nju dolazi 9 onih koje nasilje uopće ne prijave. Dakle, i to već govorimo 3 desetljeća. I niko nam ne vjeruje. Ovi podaci vrlo jasno ilustriraju da u tom pravcu smijete vjerovati, ići vjerovati tim ženama. Drugo što bih željela reći je da je na Vladi Republike Hrvatske, doista na Vladi Republike Hrvatske, na premijeru Plenkoviću i ministrima vlade i ministricama vlade, da ozbiljno ovo istraživanje, bez obzira na to što je na malom uzorku napravljeno, doista se pozabave temom nasilja protiv žena, dakle rodno uvjetovanog nasilja, jer kao što smo vidjeli, jedan određeni postotak žena zbog nasilja kojeg je preživjelo pretrpi i trajni tjelesni invaliditet koji je verificiran dokumentima liječničke komisije, rješenjem o invalidnosti. Dakle, trebamo o tome ozbiljno razgovarati, a to bi značilo da bude jednako, ja šaljem poruku premijeru i vladi, budite jednako hrabri, kao kad ste krenuli ratificirati Istanbulsku konvenciju. Sada je vrijeme za jedan drugi korak. Sada je vrijeme da na vladi zaključcima donesete određene alate, da ljudima, kada spuštate na resore, dakle, ne očekuje nitko da će ministar odrađivati te poslove, ili ministrica, ili premijer, ne do Bog, jel? Očekujemo da se, kad se spušta niže, to A, kontrolira da li se izvršava, B, očekujemo da se sankcionira ako se ne izvršava, i C, ne smijemo raditi na način da ne primjenjujemo Istanbulsku konvenciju. Ona mora biti implementirana u svakodnevni rad i centara, i policije, i sudova, i DORH-a, bez iznimaka. Dakle, očekujemo
pomoć i podršku za žrtvu od strane Vlade Republike Hrvatske. Očekujemo sustavno financiranje već postojećih starih skloništa. Evo mi 3 decenije, neka 2 decenije, dakle postojimo, a ne ovakvo financiranje kako imamo do sada. Dakle, molim vas, vratite nas u državni proračun kao što to je bilo prije vašeg mandata. To je sitan novac, vjerujte mi, za državni proračun. A ogroman benefit za aktivistice koje rade posao koji je izuzetno naporan, stresan, pa čak i opasan. Jer vi morate znati da kada zlostavljači ne mogu doći do svojih žena i djece, traže ih, ne mogu ih naći, zapravo onda idu na koga? Pa idu na pomagače. Jer kad makneš pomagača, žena ti je izložena de facto na dlanu. Dakle, očekujemo da Vlada napravi jedan ozbiljan iskorak u smislu tretiranja tog problema tako da napravi jednu važnu sjednicu sa tom točkom dnevnog reda i da se raspodijele obavezni poslovi koji će onda resorni ministri i ministrice spuštati na niže operativce, a koji će to morati naprosto provoditi u djelo, jer će tako biti postavljena odluka Vlade. Ukoliko to neće raditi, znamo da se to treba, mora sankcionirati. Jel? Evo, to je ono što bih ja voljela da naša Vlada napravi, jer ratifikacijom nismo napravili ništa ukoliko ne primijenimo to u praksi na korist žena i djece. Na pravilan način, adekvatno, da zaštitimo ženu i djecu, a da adekvatno sankcioniramo počinitelja. Dakle, ja mogu jedino reći da je ono pozitivno što primjećujem u situaciji od ratifikacije nadalje, je da imamo blagi porast kaznenih djela kada govorimo o nasilju protiv žena, a blagi pad prekršajnih djela. E sad, to nije dovoljno. Ratificirali smo mi taj dokument već prije gotovo 3 godine. Iduću godinu nam u posjetu dolazi GREVIO, međunarodno tijelo stručnjaka i stručnjakinja koji će procijeniti da li Hrvatska uopće implementira, koliko implementira i da li na pravi način implementira. Naše ocjene, vjerujte mi, već sada znamo, neće biti dobre. Ne prejudiciram, nego je to naprosto naša praksa, tako radimo, tako postupamo prema ženama. Mi ne vjerujemo ženama, kažemo da lažu o iskustvu nasilja, kažemo da izmišljaju, kažemo da one nisu preživjele nasilje, one lažu samo zato da bi dobile veći dio imovine. To je glupost, zaista glupost. Zašto? Pa zato što Obiteljski zakon vrlo jasno propisuje da se sva imovina stečena u braku prilikom brakorazvoda dijeli po pola. Točka. Nema tu puno filozofije. Osim toga, žene kada govore o nasilju, bez obzira bio to socijalni radnik ili radnica, policajac ili policajka, aktivistica, sporedno doktor, činjenica je da vam nikada neće reći sve. Uvijek će vam reći ovolko od ovolko. Zato jer vam ne vjeruju. Ni nama ne vjeruju u prvom telefonskom pozivu. Dakle, treba vrijeme. Vi trebate zavrijediti da žena stekne vaše povjerenje i tek tada će vam onda reći od ovolko, ovolko. Jer će vam vjerovati i neće se bojati. Znače da je čuvate leđa i da ćete joj pomoći maksimalno koliko možete. Evo, to je jedan prelaz prema Sanji Bezbradici Jelavić iz odvjetničkog društva Jelavić i partneri, koja je zapravo naša kolegica i koja zastupa žene u Autonomnoj ženskoj kući Zagreb, koja na sudovima doživljava kako se sa ženama postupa i što žene sve preživljavaju dok vode brakorazvodne postupke koje u pristojnim zemljama, ne zamjerite mi, smatram da smo i mi pristojna zemlja, ali po nekim točkama bismo se mogli svrstati u navodnici nepristojnu zemlju. Nerijetko nama brakorazvodne parnice traju 3, 5, 7 godina, nedopustivo. U pristojnim zemljama to je gotovo u godinu dana. Tu se nema šta puno filozofirati i pričati. Dakle, ili moramo imati kompetentnije suce, ili ja ne znam u čemu je problem. Treba onda jedna temeljita, sveobuhvatna pravna reforma. Nema nam druge.
Dakle, Sanja će sada sve ovo što smo čuli i vidjeli iz Anitinog istraživanja probati pretočiti u pravni dio i objasniti vam kako to izgleda u njenom poslu, dakle u poslu odvjetnice koja se srčano i energično bori za svoje stranke i prava žena generalno, ali i kako to izgleda u sudnicama. Izvoli, Sanja. Hvala ti, Neva. Lijepo vas sve pozdravljam, sve prisutne na ovoj obljetnici postojanja autonomne. Bilo mi je jako zanimljivo slušati Anitino istraživanje i svakako se slažem sa Anitom da unatoč uzorku rezultate dobivenog istraživanja su zapravo pokazatelji općih problema koji postoje u odnosu prema ženama koje su preživjele nasilje, pogotovo u doba pandemije, s ovim novim pojavnostima u doba pandemije. Tako da su zapravo rezultati na puno razina pokazatelji i pokretači nekakvih aktivnosti koje bi trebale uslijediti, koje bi bilo bi poželjno da uslijede. Ja bih prije nego što krenem dati ovaj pravni aspekt vezano za ovo psihološko istraživanje. Ipak se htjela vratiti mali korak unatrag slušajući Nevu i nekako osjećajući današnji dan kao ipak jedan važan dan, jer je 30 godina iza rada jedne nevladine organizacije koja radi društveno koristan posao ponekad u vrlo teškim uvjetima. Danas smo svjedoci tih teških uvjeta, ali ti teški uvjeti se na onaj način izmjenjuje. Uvijek su neki problemi, uvijek nešto što Neva ne voli nazvati izazovima, i upravo je radi toga jer se ne radi o izazovima nego o problemima kojima treba pristupiti i rješavati ih. I tih 30 godina rada autonomne stvarno bilježi ogromno iskustvo u zaštiti i promicanju ženskih i ljudskih prava, jako puno nesebičnog rada, zalaganja koje sam ja primijetila kada sam se pridružila timu autonomne, koji na neki način, odnosno na svaki način razlikuje posao od poziva. Poziva koji uključuje beskompromisnu čak i borbu za zaštitu žena, vrlo stručno, uz podršku i pomoć stručnjakinja koje rade u autonomnoj, vrlo fokusirano na žene i na njihovu poziciju u društvu. Tih 30 godina od kako slušam od osnivačica i aktivistkinja, od onog početnog feminističkog aktivizma, altruizma, solidarnosti koji je uključivao skloništa za žene i djecu u napuštenim prostorima grada, pa do današnjeg rada sa ženama, sigurno da je zabilježeno jako puno i pozitivnih promjena, ali i vječno istih nekakvih problema koji se ne rješavaju na dovoljno dobar način i vrte se ciklički unatoč upozorenjima, unatoč preporukama, unatoč standardima koje smo usvojili, koji su zaživjeli, unatoč tome što je proteklo određeno vrijeme potrebno za prilagodbu. Tako da nas obvezuju zapravo na daljnji rad usmjeren prema ženama koje su izložene nasilju. Svaki tjedan svi termini u savjetovališni, pravni i psihološki su popunjeni. Savjetodavni telefon je kontinuirano aktivan, sklonište je puno žena i djece. Zahtjevnost slučajeva koji se ponavljaju gotovo redovnom dinamikom zahtjeva uključenost osnivačica i njihovog aktivistkinja starih, radi njihovog, ne starih godinama, nego iskustvom starih, radi njihovog doista neizmjernog tog iskustva i prijenosa znanja na mlađe žene koje danas rade u autonomnoj ženskoj kući Zagreb. Ta razlika, taj odnos, mislim da je ono što je velika vrijednost autonomne, je taj odnos povjerenja koji ona stvara sa ženama koje se obrate za pomoć. Taj odnos povjerenja uključuje, samo ću jedan primjer dati, a ima ih stvarno jako puno. Evo, nedavni slučaj u kojoj je bila uključena i Anita
i ja, ali mogu biti slučajevi u koji su uključene druge žene i aktivistkinje autonomne, Neva ih broji sigurno puno više. Kada nas u neko doba, ne znam, večeri naziva mene žena, žrtva seksualnog nasilja, kasnije strukturalne viktimizacije na različitim razinama, suicidalna, očajna, zapravo zove osobu od povjerenja, zove radnicu, mene kao pravnicu, koja u danoj situaciji mogu djelomično pomoći, ali ozbiljnost problema prelazi moje kapacitete, znanja, i tu se ja negdje povezujem sa Anitom, koja preuzima rad sa ženom i usmjerava je dalje, pruža joj akutnu pomoć koja je potrebna u skladu sa svojim stručnim znanjem i usmjerava je dalje prema mjestima gdje ta žena treba dobiti pomoć. Ističem to kao primjer zato što je užasno važno osvijestiti da svatko ko radi sa žrtvama nasilja na bilo koji način dođe u doticaj sa takvim ženama. A ako smo došli, ja koja sam odvjetnica i Anita koja je psihologinja autonomne, sa tom konkretnom ženom i sa brojnim drugima dolaze u kontakt i socijalni radnici iz centara za socijalnu skrb, i psiholozi, i pravnici iz centara za socijalnu skrb, i policija. Vrlo često su postojale određene mjere gdje bi te žrtve trebale imati kontakt, broj mobitela policajca. Užasno je važno stvoriti taj most povjerenja prema žrtvama koje su ranjive. Vidjeli smo ove zaključne Anitine stavke o tome koliko su te osobe, te žene ranjive, kakav je stupanj njihovog pogleda prema sebi, samopoštovanja zbog svega što su prošli, pa i ranjivost u odnosu i nesigurnost u odnosu prema institucijama. Taj odnos povjerenja grade ljudi. Taj odnos povjerenja grade ljudi koji rade u centrima za socijalnu skrb, ljudi koji rade u policiji, ljudi koji rade na sudovima, stručnjaci kojima se te žene trebaju moći obratiti u situacijama kada im je potrebna pomoć s povjerenjem. Tu je odgovornost države velika. Ja ovdje na početku ne mogu uvodno ne spomenuti da je naša Neva, jedna od osnivačica autonomne, danas umirovljena aktivistkinja, prošli tjedan dobila jedan, uspjela u jednom postupku, jer je Europski sud za ljudska prava, i znam da je objavljeno u medijima, ali imam potrebu ovdje se osvrnuti na taj predmet zato što ga povezujem sa nekim iskustvima žena koje su žrtve nasilja. Znači, Neva je 10. prosinca dobila presudu Europskog suda za ljudska prava upravo na dan međunarodne borbe, na dan ljudskih prava, a uoči ove konferencije, gdje je sud u Strasbourgu presudio da su hrvatski sudovi povrijedili ljudsko pravo Neve Tole na slobodu izražavanja, jer su je kazneno osudili. Ona je bila okrivljena u kaznenom postupku i osuđena, jer je počinitelja nasilja prozvala jednog bivšeg supruga, jedne od štićenica skloništa tada, koji je obezvrjeđivao rad skloništa i bacao teške optužbe na društveno koristan rad koje sklonište zapravo radi. To je ovo, ukloni pomagača ženi pa će žrtva ostati neizložena, o čemu su malo prije pričale Anita i Neva. U kontekstu Međunarodnog dana ljudskih prava presuda je veliko priznanje važnosti ne samo za Nevu Tole, nego generalno važnosti rada aktivistkinja i aktivista za razvoj našeg društva u duhu demokracije, nenasilja i jednakosti. Strasburški sud je osim toga u svojoj presudi iznio niz važnih momenata, ali jedan od njih je da je predmet, da je rasprava o nasilju, rodno uvjetovanom nasilju, predmet društvene rasprave od širokog javnog interesa i nekad i sada. I ostavlja vrlo malo prostora za ograničavanje slobode izražavanja. De facto je sud svojom presudom osudio progon aktivista zbog javnih istupa, ako su ti javni istupi važni predmet društvene rasprave. Htjela bih ovdje ukazati na jedan moment da je pravičan pravosudni epilog ova aktivistkinja, Neva, čekala 17 godina. 17 godina je prošlo od kako je osoba
bivši suprug žene koja je bila u skloništu pokrenuo kazneni progon protiv Neve Tole. Znači 17 godina ponekad traje čekanje pravde i nekakav epilog koji zaslužuje priznanje je trebalo slijediti i ranije, naravno. Ističem slučaj zato što je važno o njemu govoriti, osobito danas kada aktivistkinje, aktivisti, ali i istraživački novinari i ljudi koji govore i pišu o temama od društvene važnosti, nisu tako rijetko okrivljenici pred nacionalnim sudovima i to osuđeni okrivljenici. A kada na stolici predviđenoj za okrivljenike vidite osobe koje rade društveni interes, to je bila Neva Tole u ovom predmetu, a to mogu biti i druge aktivistkinje, aktivisti i istraživački novinari, kada oni sjede na okrivljeničkim klupama, najblaže rečeno nije ugodno vidjeti građane koji rade društveno koristan posao u takvim pozicijama, jer ljude na taj način vrijeđamo i šaljemo poruku svima sličnima njima, svima onima koji žele pravednije i naprednije društvo u kojem živimo. I zato mislim da je o presudi važno, presudama ovakvog tipa jako važno govoriti i zato sam ja osobno izuzetno sretna radi Neve što je dočekala nakon 17 godina ovu presudu. Ono što mi je Neva kazala vezano za današnju konferenciju je da bi bilo dobro kritički se osvrnuti i slažem se sa njom iz poštovanja prema svim ženama žrtvama nasilja koje su prošle kroz naše savjetovalište i psihološko i pravno i sklonište. Mislim da je konstruktivna kritika zapravo jedan dobar pristup koji može dovesti do promjene loših praksi u radu sa ženama, a na koje upućuje i Anitino istraživanje. I zato konstruktivnom kritikom ne namjeravamo prozivati nikoga, nego pozivati sve stručnjake koji u najširem smislu riječi čine predstavnike državne vlasti da osvijeste problem i potrebu da se snažnije založe, pogotovo u doba pandemije, snažnije založe u smislu efikasnosti, primjenjivanja prava, onoga što stvaranju dobrih praksi, nečemu što je trebalo zaživjeti, a nije zaživjelo. Ne? Poveznicu između ovog nevinog slučaja nalazim čak i sa ženama koje gotovo svakodnevno slušamo u savjetovalištu, a koje sve češće svjedoče u posljednje vrijeme o jednoj specifičnoj vrsti napada svojih zlostavljača, da su te žene nakon napuštanja partnerske zajednice zapravo manipulatorice, da su lažljivice, da lažu o nasilju, da su izmislile sve i da okreću djecu protiv roditelja, da manipuliraju djecom. Poveznicu nalazim zato što, kao što ste čuli, u nevinom slučaju je 17 godina trebalo do ovog epiloga. Pa tako od početne lažne optužbe, zbog pogrešnog pristupa sustava ovom problemu, treba proći dosta vremena da žene dokažu da nije problem u njihovoj manipulaciji, sad kada govorimo o strankama autonomne, nego u zlostavljaču koji je dobio know-how, koji je prepoznao zapravo kako vrlo uspješno može nastaviti zlostavljanje, ali sada uz pomoć sustava, ako taj sustav ne prepozna novi oblik nasilja, niti vrednuje proživljeno nasilje. Taj novi oblik nasilja sustav često ne prepoznaje zbog pogrešne edukacije koja se godinama provodi bez sudjelovanja poznatih i priznatih psihologinja, psihijatrica i pravnih stručnjakinja koje znaju kako treba implementirati međunarodne dokumente koje štite žene od rodno uvjetovanog nasilja. Te se edukacije provode bez ikakvog uključivanja aktivistica i stručnjakinja ženskih nevladinih organizacija koje mogu i trebale bi u tim edukacijama dati svoj doprinos razumijevanju problema nasilja protiv žene i doprinijeti mehanizmima zaštite žena i njihove djece. Iako na službenim stranicama nekih priznatih edukatora, a ja se stalno vraćam na edukaciju jer je edukacija čini se problem koji imamo u društvu jer proizvodi efekte, iako na službenim stranicama nekih priznatih edukatora stoji da je proživljeno nasilje poseban problem koji može dovesti do otpora djece prema počiniteljima nasilja,
kroz edukacije se problemu proživljenog nasilja i posljedicama koje ona ostavlja i na ženu i na djecu ne posvećuje dovoljna pažnja. Posljedica takvog pristupa je da sve više žena, prema mom mišljenju doista opravdano, se žali na odnos koji doživljavaju u postupku različitih psiholoških obrada ili sudskih postupaka. U novije vrijeme i sada sukusno izvlačim iz sudskih postupaka kojih ima puno, ženama žrtvama nasilja se od stručnjaka od kojih se očekuje znanje i dodatna educiranost zamjera stvarno jako puno toga. A ništa od tih zamjerki nije utemeljeno na konvencijskom pravu, nacionalnim propisima i dobrim standardima koje bismo trebali danas uvažavati. Zamjera im se, i otprilike citiram, da nisu pazile kada su birale partnera s kojim će dobiti dijete, pa sad traže pomoć. Zamjera im se posvećenost poslu, ako su majke. Svaka karijera je neprihvatljiva i usmjerenost na karijeru. Zamjera im se što su trpjele nasilje, ako su ga trpjele predugo. Zamjera im se ako se prerano obrate, jer se radi o incidentu. Zamjera im se ako su se ako se za vrijeme pandemije žele preseliti u rodna mjesta sa svojom djecom, jer nemaju posao i potres Zagreb, područje Zagreba, im je uništio i onako skromne uvjete življenja. Zamjera im se ako nađu posao u inozemstvu, iako su u Hrvatskoj bez posla i na burzi preko 3 godine i ne primaju uzdržavanje za djecu, pa im se i ne da preseljenje. Zamjera im se ako se boje, jer moraju objektivizirati svoj strah. Zamjera im se ako traže pomoć, jer je strah iracionalan. Zamjera im se što ne žele pristati na modele takozvanog ravnopravnog roditeljstva nametnutog ovog u modelu 7-7 ili sličan oblik, čak i kada ono nema kvalitetne preduvjete ili ako se pokazalo preteretnim za djecu. Predlaže im se od strane stručnjaka, sve ovo od strane stručnjaka, da se radi djece pomire, unatoč proživljenom nasilju, unatoč svim standardima i primjerima dobre prakse koje su trebale zaživjeti. Znači, ja ne govorim o pojedinačnim slučajevima, premda je svaki ovaj slučaj pojedinačan za sebe. Ne? Govorim o odnosu koji proizlazi iz više sudskih postupaka koji su različiti, a gdje stručnjaci involvirani u razvode braka ili u odluke o skrbi o djeci imaju prema ženama, žrtvama nasilja jedan diskriminatoran pristup. Osobito vidljiv u posljednjih par godina, ponavljam, jer je prije situacija bila drugačija. Pritom, mislim da treba osvijestiti da u statusnim predmetima vezano uz skrb i razvod braka suci ne ulaze u egzistencijalno pitanje žena. To je ovaj problem ekonomskog nasilja o kojem je govorila Anita. Egzistencijalno pitanje žena koje su izašle iz nasilja. Znači, bračne stečevine vrlo su često komplicirani, a i skupi postupci. Predmet su nekih drugih rasprava o kojima odlučuju neki drugi suci. I tako godina traje, bez primljenog uzdržavanja, bez riješene bračne stečevine, izašle iz stana da sačuvaju zdrav razum sa djecom po podstanarskim tajnim adresama, bez stvarnog holističkog pristupa na tu osobu, na tu ženu, na njezin život koji zapravo teče paralelno sa tim sudskim dugotrajnim postupcima i na smisao i na ulogu pravosuđa koje bi ono trebalo imati u odnosu na građane u društvu, osobito u osjetljivoj sferi obiteljsko-pravne problematike. Važno mi je naglasiti da kada govorim o tim slučajevima, da su mnoge od tih žena oštećenice u kaznenim postupcima, na koje se odnosi i direktiva o minimalnim standardima usmjerenim na zaštitu dostojanstva žrtava kaznenih djela. Pa ipak, ta direktiva ima svoj ograničen doseg u sferi kaznenog postupka, tako da zapravo ne obvezuje u formalno-pravnom smislu niti stručnjake Centra za socijalnu skrb, niti suce koji sude u civilnim predmetima, premda bi po logici stvari i savjesnosti ih morala obvezivati, barem u onom dijelu u kojem smo pozvani paziti na očuvanje dostojanstva osobe koja je preživjela interpersonalno nasilje. Pa ako imamo 2 paralelna postupka i u kaznenom pazimo da ne dođe do strukturalne viktimizacije i retraumatizacije žrtve jer će se susret sa počiniteljem nasilja, pa se onda već taj video link je zaživio, hvala Bogu, kao primjer dobre sudske prakse, paralelno sa time u civilnom postupku nema takvog odnosa. Znači, rijetko, jedan sudac za sada Zagrebačkog suda i jedan u Zaprešiću su osvijestili ovaj problem i odlučili na moj prijedlog, a jedan čak i samoinicijativno sudac, ne pozivati stranke u isto vrijeme kada je na snazi, na primjer, mjera opreza.
Inače je sudački nekakav stav mjera opreza vas štiti da ne budete ugroženi na cesti ili u nekim nekontroliranim uvjetima, ali ovdje na sudu se zaštićen jer je ovo ipak sud i sudnica i tu vam ne treba, ne vrijedi mjera opreza. Mjera opreza uvijek vrijedi, a pogotovo vrijedi jer je donesena sa nekim smislom i sa nekom svrhom. A smisao i svrha je da zaštitimo dostojanstvo i integritet te osobe o kojoj se radi i za koga je izdana, a između ostalog i da je strukturalno ne viktimiziramo ako nema potrebe za tako nečim, a gotovo uvijek nema potrebe za tako nečim, odnosno možemo pokazati razuman odnos prema određenim postupcima. Stoga, polazeći od jasne pretpostavke da svaki oblik manipulacije djecom, na primjer, treba biti osuđen, bez svake sumnje, ja danas želim ukazati na to da se žene žrtve nasilja u posljednje vrijeme susreću sa velikim brojem očito neosnovanih optužbi koje jako otežavaju život i dovode do nesrazmjerne intervencije u njihov privatni obiteljski život, a time i do povrede njihovog ljudskog prava. Faktično, to znači trpljenje nepravde godinama. U nevinom primjeru to je 17 godina. Dakle, govorimo o dugom vremenskom razdoblju unutar kojeg te žene u sve redovne probleme koje život donosi, danas i ekstremni ovi izazovi ili problemi sa pandemijom, te žene trebaju izdržati te mučne sudske postupke, a pri tome zadržati što? Jel da? Vedru energiju, optimizma punu, kojom trebaju zapravo osnaživati tu djecu koja žive sa njima, za koju se brinu i koje odgajaju. A nisam ni počela govoriti o posljedicama takvog jednog pristupa nekritičkog prema djeci, jer zapravo ozbiljnost posljedica za djecu zaslužuje posebno razmatranje i analizu stručnjaka. I zato bih s ovog mjesta dala prijedlog Autonomne ženske kuće Zagreb. Iskoristila konferenciju kao što inače koristimo svoj posao da pokušamo postići nekakve pozitivne promjene. Pa onda predlažem da Ministarstvo pravosuđa i Ministarstvo rada i mirovinskog sustava obitelji i socijalne politike, pa i Poliklinika za zaštitu djece grada Zagreba i drugi edukatori ili oni koji organiziraju edukacije osvijeste ovaj problem, da ga odmah jasno ugrade u svoje edukacije, da uključe stručnjake koji su upoznati s etiologijom i posljedicama rodno uvjetovanog nasilja. Predlažem da se preispita i vrednuje način vođenja dosadašnjih edukacija i osoba koje vrše edukaciju, jer su dovele do neželjenih posljedica i do pogrešne primjene međunarodnog prava. Predlažem da se uključe edukatori koji znaju implementirati obaveze koje proizlaze iz Europske konvencije, iz Istanbulske konvencije i niza drugih međunarodnih dokumenata na koje se Istanbulska konvencija uvodno poziva kao određeni standard. Nadalje, u odnosu na Anitino istraživanje mogu reći da u odvjetničkoj sferi kroz praksu se vidi brojni primjeri koji upućuju na ove rezultate koje je Anita iznijela. Ti nedostaci u doba pandemije osobito dolaze do izražaja zato što neki zaštitni mehanizmi u normalnim okolnostima dobro i funkcioniraju, a okolnostima pandemije su posve podbacili, dok oni koji niti u normalnim okolnostima ne funkcioniraju kako trebaju sada, pak poziciju žrtava otežavaju više nego inače, pa im čak čine nedostupnim resurse pomoći. Korisnim smatram izdvojiti nekoliko primjera da na njima osvijestimo probleme i opet kao autonomna na konferenciji, Autonomna ženska kuća, na konferenciji pozovemo predstavnike tijela državne vlasti da promijene i poboljšaju svoja postupanja. Kao prvi primjer navodim jednu ženu koja nam se obratila, koja je majka više djece. Jedno dijete je oštećenica, maloljetna djevojčica je oštećenica u postupku zbog sumnje na seksualno zlostavljanje od strane svoga oca. Jedno dijete je dijete sa poteškoćama u razvoju. Sva su djeca žrtve, oštećenici u kaznenim postupcima zbog povrede prava djeteta. Njihova majka je oštećenica u kaznenim postupcima zbog kaznenog dijela prijetnje i nasilja u obitelju, generalno za nekakve druge stvari, ali je konzumirano kroz dijelo prijetnje.
Ta se žena za pomoć obratila policiji zbog incidenta koji se dogodio u kući zbog nasilja. Policija je reagirala unatoč snažnim intenzitetima nasilja, pokretanje prekršajnog postupka, naša vječna boljka, paralelni postupci i kod snažnih intenziteta opet prekršajni postupak. Prekršajni postupak je doveo do efikasnog izricanja mjere zabrane približavanja, koja je bila ograničenog roka trajanja. Ta mjera, žena se obratila za pomoć kada je ta mjera bila pred istekom, a nitko u policiji nije govorio šta će se desiti sada u tu subotu, kada mjera ističe, kada počinitelj nasilja najavljuje svoj povratak kući u kojoj živi djevojčica koja je u procesu terapijskom zbog proživljenog seksualnog nasilja, dijete koje je ugroženo zbog inače očevog nasilja, a i dodatno ovog elementa o kojem je govorila Anita, novog kaznenog djela koja nam se pojavio, širenje i prenošenje zarazne bolesti, znači ovo namjerna nepažnja koje možemo ugroziti nekoga koja je osobito ranjiv vezano u situaciju COVID-19. Ta žena se obraća radi pomoći jer sustav ne funkcionira i ona ne zna šta će se desiti u tu subotu. I onda zapravo negdje radeći sa ženom shvaćamo da puca veza između, nemamo dobru povezanost institucija koje su bile pozvane djelovati. Puca veza između Centra za socijalnu skrb i policije. Policija smatra da je svoje odradila, poslala izvješće državnom odvjetništvu, spis tamo negdje stoji jer državni odvjetnik smatra da je obitelj zbrinuta, ali zapravo nije jer mjera ističe. Centar za socijalnu skrb s kojim razgovaramo nam govori o tome da nema dobru suradnju s policijom, da iz nekog razloga ne ostvaruju pozitivnu suradnju. Govore nam o tome da primaju izvješća poliklinike koje upućuju da je sumnja na zlostavljanje djevojčice opravdana i pokreće se kazneni postupak u tom smjeru. I tu sad je potrebna, znači, jedna aktivnost koja bi se trebala dešavati sama po sebi, gdje mi onda kao ja u konkretnom slučaju kao odvjetnica povezujem Centar za socijalnu skrb sa državnim odvjetništvom, pa se onda psihologinja centra obraća jednim sročenim zahtjevom državnom odvjetništvu, pa se onda mi obraćamo državnom odvjetništvu, pa onda državno odvjetništvo uzima u prioritetni rad cijeli predmet i u sferi mogućnosti kaznenog zakona donosi mjeru kojom i nadalje ostaje na snazi, a sada kroz kazneni postupak ova mjera zapravo kojem počinitelj nasilja ne može ući u kuću, odnosno stan u kojem je živjela ta žena živi ta žena sa svoje troje djece. Ali dok se to događa, zato što sustav dobro ne funkcionira, ta žena u doba pandemije smješta u strahu da će se dogoditi daljnje nemir i zlo, smješta tu svoju djevojčicu koja je žrtva seksualnog nasilja u neku drugu obitelj kako je ne bi izložila traumatizaciji povodom povratka tog počinitelja nasilja. Sva su djeca uznemirena, gospođa je uznemirena, a sustav ne nalazi dobre odgovore. Nismo protočni, nismo dovoljno fokusirani. Ljudi su doista u ekstremnim situacijama izloženosti kada je potrebno da pokažemo malo veći stupanj kreativnosti i kako bih ja to rekla, pažnje prema ljudima, pažnje u smislu efikasne, stručne pažnje prema ljudima koji trebaju pomoć, jer mi mehanizme imamo, mi pravne okvire imamo, samo se trebamo efikasnije pokrenuti. Danji nekakav primjer je žena koja je nazvala savjetovalište i sve ove žene se javljaju, pazite, nakon u savjetovalište, nakon što su se obratili određenim dionicima u sustavu koji su im trebali pružiti pomoć, a prava pomoć je izostala. E pa sad, sljedeći primjer je žena koja je napadnuta i fizički i verbalno od počinitelja nasilja koji je član kućanstva i koji je proglašen krivim zbog obiteljskog nasilja opet u prekršajnom postupku i izrečena mu je zaštitna mjera zabrane uznemiravanja u doba pandemije, kada su svi upućeni da žive zajedno u istom obiteljskom kućanstvu. Žena traži pomoć u savjetovalištu zato što iako ima presudu u rukama gdje je tu nekakva zabrana uznemiravanja, iako se nakon toga obraćala policiji, zapravo policija kaže da je sud radili sve, da je sud izrekao mjeru, ali mjera ne funkcionira.
mjera ne funkcionira jer je ona uznemiravana cijelo vrijeme, jer je prisiljena živjeti sa počiniteljem nasilja u istom kućanstvu i ne izlaziti puno van. Inače je problematična ta praksa kada imamo nasilje unutar istog kućanstva, da ni prekršajni sudovi, a i kazneni sudovi, odnosno državno odvjetničko u ovoj sferi državno odvjetničkog izricanja, mogućnosti izricanja zaštita, rijetko izričemo mjere udaljenja iz zajedničkog kućanstva. Pa čak i onda kada imamo sve parametre da takvu mjeru možemo izreći. Pa čak i onda kada je, na primjer, žrtva vlasnica toga stana u kojima zajedno živi. Znači, ne, u doba pandemije se mora osobito, a i prije je to bio problem, pozornost usmjeriti na to da li mi uopće postižemo svrhu kada izričemo mjeru opreza, nekakvu zaštitnu mjeru koja treba biti efikasna u odnosu na žrtvu, a ne samo napisana u odnosu na žrtvu. Nadalje, primjeri, više primjera u savjetovalištu imamo žena koje su žrtve nasilja, koje stanuju sa počiniteljem nasilja, rodno uvjetovano nasilje, a koje su zatražile intervenciju ili pomoć policije u doba pandemije. To su upravo ovi pokazatelji Zanitinog istraživanja o tome kakav je odgovor tijela državne vlasti, ne? I onda kakvo povjerenje uopće možemo očekivati, odnosno što se treba promijeniti u sustavu da to povjerenje bude čvršće. Žene ove su upućivale o tome kako su se obraćale policiji i govorimo o općenitom problemu jer se radi o različitim policijskim postajama na području grada Zagreba gdje su službenici izlazili na teren i umjesto da žrtvu zaštite kroz mehanizme koje su im stajali na raspolaganju, iz nekog razloga su policijski službenici zauzimali ulogu izmiritelja posvađanog para. Znači, nije se radilo o konfliktu, o svađi, radilo se o nasilju jednog člana kućanstva u odnosu na ženu, na drugog člana kućanstva, a policija miri, što nema utemeljenja ni u čemu. A pogotovo ne u protokolu koji je onako nekakvom, kako bih ja to rekla, provedbenom dokumentu po kojem bi policajci trebali postupati. Žene su u savjetovalištu iskazivali o uputama koje dobivaju od policije, na primjer, da su obavezni pustiti nasilne partnere u svoj dom jer oni tamo stanuju. A policija ima ovlast predložiti mjere udaljenja iz zajedničkog kućanstva. Neke od tih žena su sa počiniteljima nasilja stanovala u vlastitim nekretninama koja spadaju ne spadaju čak niti u bračnu stečevinu, premda to ne bi trebao biti nikakav primjer za kriterij. Ali čak je i takvih slučajeva bilo. Dobivale su uputu da ako žele otići i skloniti se od nasilja, da to mogu učiniti, ali da djecu moraju ostaviti u kućanstvu sa počiniteljem nasilja. Djeca tamo imaju prijavljeno prebivalište i ne smiju odvojiti djecu. Žene su iskazivale o tome da na negodovanje oko takvih uputa koje su dobivale, da im se uzvraćalo objašnjenjima, da nemaju izbora onda, da policija u protivnom nema izbora, nego da moraju i ženu, koja je žrtva, neke od njih su žrtve i fizičkog nasilja bile, uhititi zbog toga što su partnera vrijeđale pritom, o čemu je iskazivao taj počinitelj nasilja. Znači, vraćamo se ponovno na problem dvostrukih prijavljivanja. Nešto o čemu Autonomna ženska kuća govori već duže razdoblje, a sada ovo ekstremno u doba pandemije, kada je sve skupa puno teže, za nasilje puno teže podnositi. Ako se dešava u kućanstvu, a vi ne možete i kada posegnete za pomoć i ne dobijete adekvatan odgovor onih institucija koje bi vam trebale pomoći. Ne radi se o pojedinačnim problemima, radi se o strukturalnom problemu. SIDOV odbor je upozoravao na njega u svojim izvješćima, upozoravao Republiku Hrvatsku. Mislim da bismo trebali snažnu pozornost na ovo posvetiti. Govorimo to duže vremensko razdoblje, ponavljamo i sada. Problem postoji strukturalne naravi, ne radi se o pojedinačnim slučajevima. Te žene kroz kaznenu, ove žene koje su se obratile u savjetovalište su kroz angažman psihologinje, angažman pravnice
i uključenost svih drugih stručnjaka na posljedku dobile kaznenu zaštitu. Ali način na koji su je dobile ne bi trebao biti, on je dobar jer su ga te konkretne žene dobile, ali pokazatelj da sustav ne funkcionira po prirodi stvari onako kako je zamišljeno da funkcionira. Jer nije zamišljeno da se trebaju uključivati daljnji dodatni stručnjaci, nego da samo poštujemo pravni okvir koji imamo i protokole koje imamo. A iz nekog razloga odstupamo od toga. Pa se pitam zašto odstupamo od toga, pogotovo u ovako kriznim situacijama kada žene imaju otežan pristup pomoći. U odnosu na ove primjere koje navodim, na ovoj konferenciji Autonomna ženska kuća svim sudionicima državne vlasti predlaže da ovdje konkretno Ministarstvo unutarnjih poslova, po Ministarstvu unutarnjih poslova, da osvijesti i prihvati postojanje ovog problema kao strukturalnog, a ne kao pojedinačnog problema. Da preporuke SIDO odbora implementira i jasno ugradi u svoje edukacije, a da pritome u edukaciji uključe stručnjake koji su upoznati sa etiologijom i posljedicama rodno uvjetovanog nasilja. Autonomna ženska kuća predlaže Ministarstvo unutarnjih poslova da preispita i vrednuje način vođenja dosadašnjih edukacija i osobe edukatora. Predlaže da se uključe edukatori koji znaju implementirati obaveze koje proizlaze iz Europske konvencije, iz Istanbulske konvencije i niza drugih međunarodnih dokumenata koji su usmjereni na borbu protiv nasilja nad ženama i koji svoje znanje mogu doprinijeti hitnim promjenama ovakvih loših praksi. Treći primjer koji ističem, a veže se za Anitino istraživanje i važanje, jer smo primijetili u savjetovalištu da žene u doba koje su izložene nasilju u doba pandemije imaju ogroman problem u pristupu pomoći. Uopće da zatraže i dobiju pomoć. To su ove situacije kada su svi usmjereni da borave više u kući, kada je pojačana kontrola počinitelja nasilja, kada ta žena ima otežanu mogućnost da nađe vrijeme pogodno da je nitko ne sluša, a da zatraži pomoć od nekoga. Imamo situacije kada sa ženama razgovaramo putem šifriranih poruka jer se boje, jer su kontrolirane, jer im se pregledava mobitel. Znači, ja govorim sada o iskustvima našeg savjetovališta autonomne, o nekakvim kreativnosti koje se nečemu što se mi pokušavamo snaći da pomognemo tim ženama, pa to radimo i kroz šifrirane poruke. Radi se o vrlo ozbiljnim oblicima nasilja. Ako mi to radimo u savjetovalištu, javljaju nam se takve nekakve situacije, ja sam sigurna da postoji zahtjev prema tijelima državne vlasti u najširem smislu riječi da osvijeste ovaj problem i pronađu neke mehanizme. Čula sam iz razgovora sa Anitom i Nevom, Francuzi imaju neke mehanizme već uvedene, možemo dalje o tome razgovarati, ali da se uvedu neki mehanizmi pomoći, sigurne pomoći gdje će žene moći se obratiti kada postoje te situacije ekstremne životne ugroženosti u doba pandemije koje im otežavaju uopće da posegnu i zatraže pomoć. Radi se o vrlo ozbiljnom problemu gdje moramo pronaći rješenje kao društvo, a ne samo na razini nevladine organizacije koja može pomoći jednom dijelu žena kojim se obrati. Predlažem stoga da se pokrene stručni razgovor sa Ministarstvom unutarnjih poslova s ciljem između ostalog da se policijski službenici na terenu u većoj mjeri pridržavaju, odnosno u većoj mjeri, u potpunosti pridržavaju protokola o postupanju u slučajevima nasilja u obitelji i da se pronađe način u multisektorskoj suradnji svih ministarstava koji su nadležni na način da se omogući ženama da na nekakav sigurniji način i protočniji neki kanal mogu zatražiti pomoć. Nadalje, vezano za rezultate Anitinog istraživanja koji se tiču ekonomskog nasilja,
bih htjela reći jedan važan segment kroz ovaj pravosudni moment uvida u cijelu stvar. Imamo nedovoljno efikasan odgovor pravosuđa koji je osobito izražen u doba pandemije, a tiče se donošenja hitnih privremenih mjera i to dviju vrsta najčešće. Mjere radi uzdržavanja maloljetne djece i zabrane ili nadzora nad osobnim kontaktima djece sa roditeljem koji je počinitelj nasilja. Kod uzdržavanja djece imamo situaciju nerazumne sporosti sudova kod donošenja privremenih mjera, iako je elementarno pravo, ne moramo govoriti čak niti o pravu, znači onak zdrav razum nam kaže djeca trebaju živjeti od nečega, roditelji su prvi pozvani da uzdržavaju tu djecu, pa ako roditelj ne uzdržava dijete, obaveza je suda donijeti tu privremenu mjeru odmah. Sudovi pak imaju praksu razvijenu zakazivanja rasprava radi donošenja privremenih mjera. E sad o tom možemo razgovarati, o tome kad su potrebne rasprave, kad nisu potrebne rasprave, ali radi uzdržavanja, radi uređivanja minimalnog zakonskog uzdržavanja za djecu uvijek, a osobito u doba pandemije, mi imamo mogućnost pravnu donijeti privremene mjere i bez održavanja rasprave, jer imamo zaštićeno dobro to dijete koje treba svaki dan jesti na koncu konca. Imamo njihove majke koje vode one s početka priče duge postupke radi bračnih stečevina koje su vrlo često u nekakvim podstanarskim odnosima vrlo nepovoljne ekonomske situacije i ne mogu, odnosno otežano, a pogotovo u ovo doba, otežano funkcioniraju. Ovaj problem u vrijeme lockdowna je do te mjere vidljiv da ja kroz zastupanje žena i djece mogu reći da kad je bio ovaj prvi lockdown, mi nismo dobili niti jednu privremenu mjeru radi uzdržavanja djece, a imamo ih više aktivnih na sudu, ali smo zato dobili privremenu mjeru u doba najgoreg lockdowna da dijete treba krenuti na susrete i druženja pod nadzorom sa ocem koji je počinitelj nadzora. I takvu nevjerojatnu efikasnost u ovom dijelu susreta i druženja pod nadzorom da je sud čak i mailom dostavio tu privremenu mjeru sudionicima postupka, pa je onda Centar za socijalnu skrb počeo poduzimati proaktivno radnje oko realizacije tih susreta i druženja. U doba karantene javni prijevoz ne radi, žena se nalazi u skloništu sa djecom, uzdržavanje nema jer privremena mjera nije donesena, ali je donesena privremena mjera ovog tipa koja se mora izvršiti odmah. Pa bih ja samo voljela da smo jednako efikasni i kada donosimo privremene mjere oko uzdržavanja maloljetne djece. Što više, Obiteljski zakon zapravo kaže u članku 539 da je sud dužan, ako to okolnosti zahtijevaju, a pandemija kojoj je to svakako okolnost dodatna, donijeti privremenu mjeru čak i prije nego što se stranka izjasni o tome, ako se određuje minimalno zakonsko uzdržavanje. Predlažem stoga da se hitno uvedu primjeri dobre prakse i da se djeci dosudi minimalno zakonsko uzdržavanje bez zakazivanja rasprava u hitnim postupcima povodom privremenih mjera. Sve ostalo upućuje na podržavanje ekonomskog zlostavljanja. Isto tako, Autonomna ženska kuća predlaže da centri za socijalnu skrb, kada vide ovakve situacije, iniciraju postupke zbog ekonomskog nasilja, ako roditelj ne plaća uzdržavanje za dijete, a ima mogućnost plaćati uzdržavanje za dijete i čeka tu neku privremenu mjeru koju sud ne donosi. To je ekonomsko nasilje. Nadalje. Sigurnost žena i djece. Pitanje i prije pandemije, osobito i sada. Imamo situacije gdje nam se žene obraćaju nakon izlaska iz skloništa. I to nije pojedinačan slučaj i zato ga ističem. Da usprkos molbama da se počiniteljima nasilja ne otkriva podatak o tome gdje faktično borave sa djecom, da pojedini centri za socijalnu skrb govore taj podatak počinitelju nasilja, jer da roditelj treba znati gdje mu dijete živi. E pa sad, mislim da bi trebali samo malo zastati i razmisliti kada
o otkrivanju tog podatka kada govorimo o ženama koje su preživjele nasilje, koje su bile u skloništu radi nasilja, koje su prošle kroz kaznene ili prekršajne postupke i one i njihova djeca. I onda se nakon skloništa smjeste negdje na sigurnu adresu koja da, nije prijavljena, iz nekog razloga nije prijavljena, jer žena ta osjeća strah i Istanbulska konvencija taj strah prepoznaje i zahtjeva od tijela državne vlasti da se on valorizira i da se vrednuje, da se prihvati. I onda mi dajemo adrese počinitelju nasilja. Premda taj počinitelj nasilja ima kontakte pod nadzorom u ustanovi gdje se odvijaju kontakti pod nadzorom. Znači, adresa je nepotreban podatak. A dovodi do čega? Jednom, kad žrtva shvati nasilja da je ta neka stručnjakinja kazala njezinu adresu, a molila je žena za anonimnost, dovodi do onog, opet s početka priče, počeli smo priču s povjerenjem, o gubitku tog povjerenja, o tom mostu povjerenja koji tijelo državne vlasti mora imati prema žrtvi nasilja. A mi ga na ovakav način, taj most zapravo nemamo. Ja? Nemamo taj odnos povjerenja koji žrtva ima pravo imati u nas. Kad govorim nas, sad mislim o Centru za socijalnu skrb. Jedna od tih žena, mala napomena, ne ključna, ne bitna, ali jedna od tih žena koja je u ovakvoj situaciji je između ostalog i medicinska sestra u COVID centru. Pazite, taj razmjer, znači medicinska sestra, COVID centar, ekstremni stres o kojem čitamo cijelo vrijeme kako rade ti ljudi, u kakvim uvjetima, kako uopće podnose taj strašan pritisak na zdravstveni sustav, suočeni sa teškim prizorima, pa i fatalnim završecima nekih života, paralelno vode ove bitke. Zato što se ne poštuje šta? Tajnost adrese skloništa. Dakle, na primjeru poput ovog, govorim ove podatke samo zato, jer stvarno moramo osvijestiti da su ljudi pod ekstremnim stresom, žrtve nasilja još ekstremnim stresom i ta okolnost očekuje bolji respons tijela državne vlasti. I onda predlažem u ime Autonomne ženske kuće Zagreb da centri za socijalnu skrb, ali i ni drugi sudionici, ne otkrivaju adrese žrtava nasilja počiniteljima, ako to nije potrebno, a nije, i ne narušavaju odnos povjerenja koji mora postojati. Predlažem da se poštuju sigurnosni protokoli, a izostaje poštivanje sigurnosnih protokola, Autonomna ženska kuća ih ima. Oni su, ja sam mislila, zaživjeli kroz praksu i sudova, a sigurnosni protokol je onaj nevada počinitelj nasilja dolazi 15 minuta ranije i odlazi 15 minuta kasnije sa nadziranog kontakta, recimo to tako. Razloga za takav sigurnosni protokol ima jako puno. Puno puta su argumentirani razlozi, sudovi su ih i prihvatili, ja sam bila uvjerena, kao dobru praksu, u nekom razlogu, evo sada u situaciji imamo odstupanje od te prakse. Zašto imamo odstupanje od te prakse? Znači, ako ne zadržite počinitelja nasilja 15 minuta nakon održanog kontakta, a žena je smještena u skloništu, logično je da može biti praćena, da moramo čuvati tajnost adrese skloništa, moramo čuvati i tu ženu da može nesmetano otići s tim djetetom sa kontakta. I onda kada mi ne usvojimo ovakve principe koji postoje iz određenog razloga, imamo situacije da žena nakon završenog kontakta zove savjetovalište jer da je počinitelj izašao neposredno nakon nje, lupao po vjetrobranskom staklu, proizazvao novi ekstremni nemir kod žene, pa i kod djeteta, naravno, koje je bilo u tom istom autu. I imamo, iako se radi o ponovljenom nasilju i o nadziranim kontaktima, prekršajni postupak kojim se ne postiže očigledno niti specijalna, niti generalna prevencija. E sad, ovakvih primjera ima puno. Ja ih ističem kao primjere koji nas trebaju koji nam trebaju pobuditi svjesnost o problemu i koji nas trebaju motivirati da krenemo efikasnije pružati pomoć žrtvama nasilja, jer nas na to obvezuje radno mjesto koje imamo.
ono pravilo savjesnosti, savjesnog odnosa prema poslu, jer u protivnom, pogotovo u ovako kriznim situacijama, ćemo dodatno izgubiti ove mostove povjerenja koje moramo dodatno graditi i bildati prema tim žrtvama nasilja, da im budemo dostupni kao sustav pomoći. Istraživanja Anitino u tom smislu mislim da je izuzetno vrijedno. Podudaraju se naprosto ovi primjeri koje sam ukratko izvukla iz prakse, a ima ih još, vjerujući da će naići na slušače koji će prepoznati kritički osvrt konstruktivan kako bismo promijenili loše prakse, a bolje, a dobre učinili još boljima, jer ovo je ekstremno zahtjevno vrijeme pandemije zapravo od nas to očekuje. Hvala ti, Neva. Hvala tebi, Sanja. Ovo što si nam ispričala je zaista vrlo, vrlo važno i evo, ja ću još jednom iskoristiti ovu javnu priliku pa zamoliti i premijera Plenkovića i vladu, dakle, ljudi, molim vas, učinite nešto po tom pitanju. Ja vjerujem da vi jeste svjesni da 52% ljudi u ovoj zemlji, dakle ženskog spola, zavrijeđuje jednu sjednicu i vaše vrijeme i ja se tome iskreno nadam. Sanja, hvala ti. Sve ovo što si rekla i puno si pričala o oblicima strukturalnog nasilja. Da, mi tome svjedočimo svakodnevno. Dakle, to je još jedan razlog da molim i premijera i vladu da to uzmu kao zasebnu točku dnevnog reda isključivo na tu temu i da doista napravimo neke pozitivne iskorake za iduću godinu već, ako je ikako moguće, jer ako to ne činimo odmah i brzo, mi ćemo doprinijeti samo činjenici da će nasilje postajati u frekvenciji češće, u svom obliku žešće, a porasti će nam, nažalost, stopa femicida uz nerijetko u situacijama i kolateralnih žrtvi, dakle ubijene djece. Ja zahvaljujem ovom prilikom također i agenciji Dedal Komunikacije koja nam je cijelu ovu konferenciju poklonila. Dakle, sve su nam odradili besplatno, potpuno besplatno i zaista smo sretne radi toga jer mi za to sredstava, to jest novaca, ne bismo imale. Veliko hvala cijelom timu Dedal Komunikacije koji su nam to omogućili, a ženama bih koje eventualno su se priključile, nadam se bar i vjerujem da jesu, željela reći, situacija nije bezizlazna. Vjerujte mi, drage žene, uvijek postoji izlaz iz nasilne situacije. Uvijek. Dakle, potrebno je malo hrabrosti skupiti i nazvati 0800 55 44, ali radnim danom od 10 do 17 sati. Nažalost, sredstva za 24-satni telefon država je odlučila dati jednoj drugoj organizaciji, ne nama koje radimo toliko dugo, dakle preko 30 ljeća. Rekla bih da je bilo bez problema moguće to učiniti s naše strane kada bismo imali dovoljno sredstava za 7/24. Na kraju krajeva, mi smo tako i počele. Mi smo počele sa prvim SOS telefonom na području bivše istočne Europe, koji je radio 24 sata, u šihtama po 4 sata su se izmjenjivale volonterke, dakle iskustvo imamo, ekspertizu rada u rukama sa visoko traumatiziranim ženama i njihovom djecom imamo, no zbilo se kako se zbilo i neka sad žene biraju koga će zvati. Ja još jedan puta ponavljam, naš broj telefona je 0800 55 44. Potpuno je besplatna linija, ne morate imati niti jednu kunu na vašem mobitelu. Trošak ide telefonskog razgovora na naš račun, ne na vaš. I jako nam je važno da vjerujete u to da ima načina
da se izađe iz nasilja i da vam se može pružiti i podrška i pomoć. Još jedno velike zahvale Dedal komunikacijama koji su ovo odradili savršeno i evo prepuštam sada zapravo mogućnost participanticama i participantima koji su ovo sve slušali i gledali, mogućnost diskusije, postavljanja pitanja, razmjene iskustava. Dobrodošli svi sa pitanjima, možemo krenuti. Dobar dan, čujemo se? Ja vas čujem. Mogu se ovako uključiti ili trebam SMS poslati na chat? Mogu pričat? Možete, naravno. Hvala. Ali ja mislim, oprostite, moram pitati tehniku. Jel može? Možete, evo, kažete. Može, vidim i sad ja da mogu. Da. Pozdrav svima. Krnić, ja sam savjetnica pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Evo, u ime gospođe Višnje Ljubičić pratim ovo. Izuzetno nam je čast da ste nas pozvali. I evo, zahvaljujem na ovom izlaganju. Evo, prije svega bih samo htjela zamoliti ako postoji mogućnost da nam se dostave ove prezentacije o rezultatima istraživanja. Ne znam da li je planirano da se dostave materijali. To bi, evo, bili... problem. Hvala, evo, mislim da se svim sudionicima dostave. I evo, samo bih kratko ukazala, vidim da nije bilo spomenuto, mi imamo neke statističke podatke Ministarstva unutarnjih poslova za prvih 6 mjeseci 2019. i prvih 6 mjeseci 2020. godine smo radili usporedbu i ukazalo je na porast kaznenih djela nasilja u preko 40% u tih prvih 6 mjeseci u 2020. godini. Također upoređivali smo i prvi i drugi kvartal 2020. statistiku i proizlazi da je u drugom kvartalu, dakle nakon proglašenja epidemije, došlo do porasta nasilja u obitelji u odnosu na prvi kvartal u svim aspektima. Konkretno, to znači da je porastao broj počinitelja prekršaja nasilja u obitelji za 43%, i broj žrtava za 44%, dok broj žrtava kaznenog djela nasilja u obitelji u drugom kvartalu je bio za 12% veći nego u prvom. Evo, još mi, ja bih iznijela neke podatke, imali na uvidu preliminarne rezultate istraživanja Europskog instituta za ravnopravnost spolova o utjecaju COVID-19 na nasilje prema ženama i nasilje u obitelji. I zapravo to istraživanje pokazuje da su države članice Europske unije poduzele preko 200 pojedinačnih mjera u cilju sprječavanja i suzbijanja nasilja u obitelji i pomoći žrtvama. I pored standardnih mjera, države članice Europske unije se poduzimale i dodatne alternativne mjere. I tu imamo recimo dva primjera dobre prakse. Naprimjer, u Italiji je razvijena posebna mobilna aplikacija za prijavu nasilja. A jedan drugi primjer dobre prakse je u Irskoj, to je proaktivni pristup irske policije koja je kontaktirala bivše žrtve nasilja, dakle ovim onima koji su prije bile, prije COVID-a bile evidentirane kao žrtve, one njih samoinicijativno u vrijeme lockdowna išla kontaktira da provjeri da li su one izložene opet možda nasilju i obavještavala ih je da službe podrške redovito funkcioniraju i u uvjetima epidemije. Evo, još bih samo kratko iz našeg iskustva pravobraniteljice, znači mi zaprimamo pritužbe od uvijek, evo nažalost i prije epidemije. Ono što je specifično epidemiji su bile pritužbe koje su se povezane nasilje, obitelj i roditeljska skrb. Imali smo slučajeve gdje je zapravo evo, ostvarivanje osobnih odnosa. To je bilo tako pitanje, znači imate bivše supružnike, oni čak više, oni su se razvali, čak i centar, kad smo mi ispitivali pritužbu, centar je rekao pa oni normalno funkcioniraju, nasilje je bilo davno 2014. i sve je to bilo uhodano dok nije došao lockdown. I onda je to bilo kao nekak, kao da je puklo sve i zapravo što se deje, u konkretnom slučaju žrtva, majka, je bila i onkološka pacijentica. To je zaista bila jedna specifična situacija koja ona nije mogla izlaziti van zbog svog zdravstvenog stanja, najrizičnija kategorija. Međutim, ima oca koji inzistira da vidi dijete. I sad, no, naravno, postoji sudska odluka da on ima pravo vidjeti dijete. Ona je to dijete dovodila na javno mjesto, pa on tamo preuzimao. Sad u ovim okolnostima epidemije ne možete više tako funkcionirati. I onda ona pristala, evo, konkretno se sporazumjela da mu, da on evo vidi dijete, pa neka dođe u stan kod nje, pa će u jednoj posebnoj prostoriji on vidjeti djecu. I šta se desilo za vrijeme jednog takvog boravka, on je nju fizički nasrnuo na nju. Dakle, došlo je do nasilja kojeg se ne bi desilo da nije bilo epidemije i da je zapravo, evo i u centru su, mi smo tražili od centra postupanje i zaista su rekli i njih je iznenadilo, pa evo, obitelj je nekako funkcionirala, nasilje je bilo davno prije i za njih, ali evo, očito da je nekog okidača. Također, evo, imali smo neke pritužbe vezano uz da se centar je izrekao provođenju mjere stručne pomoći i potpore
zbog sumnji na nasilje obitelji ili problema oko roditeljske skrbi, i baš se ta mjera trebala početi provoditi kad je krenuo lockdown. I sad naravno imati objektivne okolnosti da ne može provoditelj mjere dolaziti u kućanstvo. Problem postoje, eskalira, onda naravno to se putem telefona, ako su se kontakti ispostavili da je centar zaista je poduzeo što je mogao. Naravno, telefon ne može zamijeniti neposredni razgovor i uvid u obitelj i u stanje u nekoj obitelji. Ja ne bi sad više ulazila dalje. Znači, pritužbe imamo evo i prije epidemije, za vrijeme epidemije. Sad je, kažem, specifično povezano je sa roditeljskom skrbi dosta. Imamo pozive vezano za ekonomsko nasilje, zaista, evo kad je gospođa Sanja Bezbradica Jelavić govorila, sam puno kroz njezine primjere sjetila se svojih primjera koji smo u uredu imali. Evo, zaista jedan neki najekstremniji primjer kad imate o imovinsko-pravno, što se stalno to se prtlja tamo gdje mu nije mjesto, jel, s ekonomskim nasiljem. Znači, imate obiteljsku kuću, u prizemlju živi, oni su se podijelili nakon razvoda braka. Suprug je ostao u prizemlju, supruga na katu, ali u prizemlju je brojilo za struju, za plin i za ostalo. I onda, koje se vodi na njemu? I onda on zapravo vodi se dioba bračne stečevine i sada to traje, što ste rekli, na imovinsko-pravni odnosi i niko, svako je na svom katu kućan. Međutim, imate problem da on zapravo hoće žrtvu, da žrtva kao sama ode iz kuće, pa šta je radi, isključi struju za cijelu kuću. On je vlasnik brojila, ode u elektru, kaže ja odjavljujem struju. I oni moraju po nalogu, i šta onda on napravi? On sebi fino agregat kroz prozor ili od susjeda, znači se prikopča za svoje potrebe, ona gore na katu nema struje. Evo, i onda znači tu imamo dolazi policija i zaista mi je, jesmo, tu je policija podnosila prijave radi ekonomskog nasilja, to je bilo prepoznato, ali zaista to su tako neki primjeri da se zapitate šta je to u ljudskoj glavi da ide do te mjere. Ne kostio, ali i neka je i njoj, evo, po nekoj te logici zlostavljača. Ja ne bi više ovoga duljila. Uglavnom, evo, možda neko pitanje, evo, jedno pitanje i za gospođu Tole. Bilo bi zanimljivo čuti, niste spomenuli, vezano za vrijeme epidemije, da li ste imali poteškoća s epidemiološkog aspekta prilikom smještaja žrtava? Evo, možda čisto jedno pitanje. Pa naravno da jesmo, hvala vam na tom. Prvo, hvala vama za ovo što ste nam ispričali. Naime, to su svakodnevne situacije s kojima se mi susrećemo. Isključivanje struje, isključivanje energenata. Dakle, to je vrlo, vrlo čest slučaj u praktičnom dijelu rada savjetovališta. Da li smo imali problema sa pandemijom, COVID-om kao takvim? Naravno da jesmo. Zašto? Zato što jednostavno kapaciteti su nam premali, to je broj jedan. Određeni broj žena morali smo kanalizirati u neke druge objekte, neke druge smještaje, što nam je iskreno jako žao, jako bismo rado htjele da smo ih mogle baš mi primiti, da budu kod nas. Ali imali smo problema i sa, da tako kažem, stožerom koji nije, nacionalnim govorim, ne gradskim, koji nije imao baš puno razumijevanja za instituciju skloništa za žene kao takvu. Te nam nisu odobrili besplatno nikakve testove, za razliku od gradskog stožera koji nam je evo poslao nedavno brze PCR testove koje možemo napraviti same. Šalju nam redovito iz grada Zagreba, iz civilne zaštite, rukavice, maske, dezinficijense. Dakle, na tome smo inzistirale da dobivamo u redovnom mjesečnom razmaku nekako sukladno našim potrebama, i to funkcionira, moram reći. Dakle, negdje prepoznajemo, kad govorimo o nacionalnom stožeru, prepoznajemo da stožer prepoznaje, na primjer, domove za starije i nemoćne osobe. Dakle, to prepoznaje kao bitnu situaciju zaštite od prodora COVID-a, ali pri tome ne prepoznaje ni autonomna skloništa koja su de facto u vrlo, vrlo sličnoj situaciji, ali niti domove za odrasle osobe i djecu žrtve nasilja, barem koliko ja imam saznanja iz razgovora sa kolegicom Barić. Imamo li još možda pitanja? A da, pardon, još samo da vam kažem da je notirano da ste zamolili da vam se pošalje istraživanje, pa ćemo vam ga poslati. Možemo dalje?
ako ima uopće pitanja još, ili smo svi toliko u šoku od ovih rezultata koje smo vidjeli, koje je Anita uz pomoć naše kolegice napravila, i u šoku od onoga što je rekla gospođa odvjetnica, naša kolegica. Trebali bi biti u šoku, to je ok ako smo u šoku. To je normalna reakcija na ovakve užasne situacije i podatke koje smo dobili. Ima? Evo, gospođa Tanja ima pitanje, koliko sam vidjela. Tehniča. Postavljam da me čujete. Imam... Jako dobro, dobrodošla. Imam pozdrave, komentare i pitanja. Izvinjavam se što sam zakasnila na početak vaše konferencije i nisam čula sve što Anita rekla, ali me raduje da postoji mogućnost da ove prezentacije dobijemo, a također i očekujem da ovo zapišete i da to budu radovi na koje možemo da se oslanjamo i koje možemo da citiramo. Ali pre toga želim da čestitam Autonomnoj ženskoj kući. Svaki put kad izgovorite Autonomna ženska kuća, ja se malo brecnem, jer sam ja iz Autonomnog ženskog centra iz Beograda. A sličnost ovih naziva podsjeća i na zajedničku istoriju, druženje, razmjenu iskustava i znanja. Ja vam se zahvaljujem i upravo sa mojom mladom koleginicom Mirjanom Micić, koja vas također prati, komentarišemo, naravno preko SMS poruka, s kojom jasnoćom vi govorite ono što mi svakog dana vidimo, ali nekada nismo u stanju da to tako jasno kažemo. Makar ja imam 20 godina iskustva rada sa institucijama i u obukama, ovo što zapravo je Anita rekla da je život ili iskustvo žena je nešto što mi svakog dana vidimo, i Neva je to više puta rekla, ali ovo što je Sanja govorila, kako izgleda obratiti se institucijama i kako zapravo se njim ženama koje imaju iskustvo nasilja ne veruje šta god daje, jel, i pozitivno i negativno, je doista zastrašujuće za nas koje radimo i na direktnoj podršci, ali i nas koje radimo institucijama. Ja bih također htjela da kažem da je ono što mi se čini, dakle, da je naš iskustvo potpuno isto, evo i sad sam se prisjetila, uopšte ne bih rekla vezano za to da nismo dobili besplatni nacionalni broj, iako naše organizacije 30 godina pružaju SOS podršku ženama s iskustvom nasilja, jer se naše države opredele da to budu pružaoci u slučaju Srbije iz javnog sektora, koji nisu imali nikakvo iskustvo, dakle ni dan iskustva rade u toj oblasti, samo su javni sektor koji je mnogo lakše kontrolisati i o tome šta će izveštavati i na koji način će izveštavati. Sreća okolnost je da ženske organizacije u Srbiji primaju neuporedivo veći broj poziva nego nacionalni SOS telefon koji inače radi 24 sata do 7 dana. Ali nešto što moram da vam kažem, to je da nas stvarno zabrinjava proizvodnja znanja, lošeg znanja koje prelazi granice naših država. Pominjali ste, ja sam prepoznala ono što dolazi iz Hrvatske i što je jako podržano od strane institucija, naročito zdravstvenih koje se bave ovom temom i centara za socijalni rad, a dolazi kao edukacija iz Hrvatske. I ja ne verujem, jako visokog nivoa iz vaše poliklinike gdje su ekspertkinje najvišeg obrazovanja, ja ne verujem da one imaju nameru da čine štetnu posljedicu, ali ja mislim da je nerazumevanje suštine nasilja, rodnog nasilja, ono što njih zbunjuje i ono što zapravo oni prenose, dakle tu zbunjenost prenose i na one koje edukuju, i mi dakle imamo poplavu edukacija o takozvanom sindromu otuđenja od roditelja, jako omiljene u našim centrima za socijalni rad. Što vam pričam, da online edukacije imaju po 50 edukanata, i dakle mi već sada vidimo poplavu natpisa, odnosno konstatacija u nalazima i mišljenjima stručnjaka i centara za socijalni rad. Sve što sam ja do sada čitala, što su nam žene donosile, bilo su zapravo ono što su bila otuđenja od majke.
potpuno nepopravljive. Naš zaštitnik građana, zamjenica koja se bavi pitanjima zaštite prava dece i rodne ravnopravnosti, u jednom slučaju konstatovala da posle 5 godina odbijanja Centra za socijalni rad i nerazumevanja veštaka i odbijanja suda da se time bavi, da je napravljena nenadoknadiva šteta detetu. Dete ne želi nikakav kontakt sa majkom, potpuno je bio jasan uticaj oca. Evo, dakle, da ne bi oduzimala vreme i ne bi duljila, znači to je ono što mi sve znamo. Moje pitanje je, imamo li mi neku strategiju, neku šansu da zapravo napravimo ili da reaktiviramo regionalni odgovor ekspertsko-feminističko-aktivistički i u proizvodnji znanja i u ovom policy delovanju. Dakle, vrlo su slične situacije. Ja pretpostavljam da ovdje ima koleginica iz Bosne i Hercegovine, možda iz drugih država, i da bi one potvrdile ovo što ste vi govorile, ovo što ja kažem za Srbiju. Dakle, hajde da krenemo da više proizvodimo znanje i za mene doista izuzetno kako ste jasno govorile i kako treba jasno ukazivati institucijama koje su sada i državi koja je preuzela temu, koja je preuzela termine, koja pravi politike, ali suštinski promašuje suštinu i nama žene svaki put ulaze u potpuno nove forme maltretiranja, što od strane nasilnika koji se također transformišu u znanjima, što od strane sistema koji ne može da isprati trku u znanjima, niti kvalitetu znanjima. Evo, jako mi je drago što sam danas vas imala priliku da slušam. Nadam se sljedeći put uživo u Zagrebu, Beogradu ili bilo gde. I evo, ako ste raspoloženi, da razmenimo radove, informacije, iskustva i da zajednički nešto preduzmemo. Hvala vam mnogo. Ja ću sad isključiti kameru da bi nam veza bila bolja. Tanja, hvala tebi. Ovo što si rekla doista je točno tako. Cijela bivša regija, dakle govorimo o feministkinjama i ženskom pokretu koji je osnivao savjetovališta za žene i skloništa, zapravo svi se nalazimo u vrlo sličnoj situaciji, jer zanimljivo je da edukatori koji su krenuli prvo raditi u Hrvatskoj zapravo putuju regijom u krug i educiraju na jednak način, jednako lošim programima, lošim po žene, pozitivnim po zlostavljače, cijelu regiju. I stoga cijela regija ima zapravo isti problem, da. I ne ako mogu ja se uključiti, da, zapravo je... Naravno, oprosti. Sjajno nam je zapravo ova vaša uvid u to da se radi o nekom zbunjenosti, odnosno nerazumijevanju. Mi isto imamo iz rada sa ženama, mislim da će me tu Sanja, ali vi svi koji radite sa ženama, žrtvama nasilja, prepoznati to, taj osjećaj zapravo žena da ih se ne razumije i da se zaboravlja kontekst iz kojeg su one došle, a to je, mislim, iz svega onog što mi znamo, a to je najčešće višegodišnje nasilje u koje se njima u tom trenutku događa sve ono što je zlostavljač govorio. Proglasit će te ludom, uzet će ti djecu, neće ti vjerovati. Dakle, sve ono što je godinama sijano kao mala zrnca sumnje njene oko toga šta će se dogoditi kad i ako ona ode, nekako zapravo bude ono samo ispunjavajuće proročanstvo, ono stvar koja se počne zaista i događati. Da i negdje ja ono iskreno, zaista duboko vjerujem da samo kad bi na trenutak svi zajedno unutar sustava i sve zapravo negdje pozivam na tom, kad bi samo na trenutak ovo što je Sanja rekla, onako zastali i probali se staviti u cipele te žene i njeno iskustvo i to što je ona doživljavala, kako je živjela i šta joj je sve bilo, koje sve vrste oblike nasilja je trpila. Sad pogledajte ovo psihičko, kažem, o kojem nekako imam dojam, baš nam nekako promiče i to ne uzimamo tako ozbiljno, odnosno ne doživljavamo posljedice tako ozbiljnima. Ono što zlostavljači zapravo rade je godinama stvaraju ideju žrtvi da joj niko neće vjerovati i da joj niko neće pomoći i da, mislim, da je zapravo ona kriva, luda i sve skupa. Ona izađe iz tog pakla, krene nekako hodati po različitim institucijama i ja neću reći, dakle, mi imamo iskustava
Žeda, evo, prošli tjedan smo imali iskustvo jedna žena koja je imala sjajno iskustvo sa svim razinama institucija, odlično, ono, mislim, niko sretniji od svih nas kad se negdje, kad se to dogodi. Ali većina, nažalost, žena koje nas zovu, a to je s kojima mi zapravo i radimo, a to je jako puno žena, dakle nisu to male brojke, govore o tome da ih, zapravo upravo o tome, o tom nekom osjećaju nerazumijevanja, da ih se ne razumije kroz koje iskustvo su prošli i da zapravo imaju taj neki zaista osjećaj da će im se dogoditi sve te stvari koje je nasilnik i govorio. I nekako im se kroz sva ta postupanja to sve počne i ponavljati. I upravo ovo što je Sanja rekla, ulaze u priču s nepovjerenjem, ulaze u priču i s nama nepovjerenjem, dakle da. S nama koje imamo negdje zapravo vrlo jasno, nemamo, nismo u sustavu, nijednu vrstu odluka ne možemo donositi, mislim, dakle s nama ulaze s nepovjerenjem, treba jako dugo vremena da se to povjerenje uspostavi. Ja sam potpuno sigurna da sva, i pritom su hiper alertne na svaki znak ono toga da ćete im zapravo ono, svaku grešku koju će se na svaki način komunikacije stvarno jesu. Ajmo se staviti zapravo u tu poziciju, probati razumjeti te žene, imati empatiju s tim šta su prošle i onda iz te razine empatije pokušati riješiti problem i svaki naš postupak napraviti. Ja razumijem i preopterećenost poslom, dakle to znamo da je tako, ja razumijem i manjak vremena, ali imam nekako dojam da bi se jako puno budućih i postupanja i komunikacije i problema zapravo negdje preveniralo da u tom nekom prvom razgovoru krenemo prema ženi sa potpunim povjerenjem da sve što ona govori je samo, ja ću ponovo citirati Nevu, 10% onoga što je zaista preživjela. Dakle, to što će ona nama u prvom razgovoru reći je, vjerujte mi, 10% od onoga što je zapravo se sve skupa događalo. I to što ona na svakom sljedećem razgovoru dodaje priči, nove elemente, nije zato što je ona silno kreativna u pisanju bajki i izmišljenju, nego zato što zapravo stječe neko povjerenje oko toga da nam može reći sad neku novu razinu i neki novi sloj zlostavljanja i događanja koje se dogodilo. Evo, ja bih se nekako na vas naslonila na tome i zaista podržala ovo što je Sanja rekla. Ajmo u sve edukacije svih razina u sustavu uključiti zapravo malo više elemenata, malo više razumijevanja i malo više educiranja o tome kakvo je iskustvo zlostavljanja i kakvo je iskustvo žena. Hvala Anita, potpuno se slažem sa svim što si rekla, ali si mi dala štihvor, da tako kažem, dakle, edukacija. Govorila je o edukaciji, naravno, i Tanja. Govorila je i Sanja. Međutim, ljudi, nemojmo zaboraviti, hrvatski se stručnjaci i stručnjakinje educiraju već punih 20 godina. Za miloga Boga, nama problemi i brojke rastu, žene se osjećaju sve nesigurnije, stručnjaci se i nadalje educiraju. Moramo se zapitati gdje je tu problem. Očito u kvaliteti programa edukacijskih koji se provode. Dakle, kad je Tanja govorila o zbunjenosti, Anita je govorila o zbunjenosti žena. To je potpuno razumljivo. Kada je Tanja govorila o zbunjenosti, ja sam bar osobno stekla dojam da govori da su možda stručnjaci koji se educiraju zbunjeni. Ne, oprostite, 20 godina... Nitko ne može biti slučajno zbunjen, jer se 20 godina programi vrte i po Hrvatskoj i po regiji na isti način. Dakle, tu ja ne vidim zbunjenost, tu ja vidim ciljanu strategiju i namjeru. Idemo dalje. Smijem li ja se javiti? Naravno, svako se smije. Svaka i svako se smije javiti. Evo, gospođa Rada, vidjeli smo da ste vi sljedeći isto dignuli ruku, je li tako? Aha. Ne, može sad vi, pa smo onda samo ko je sljedeći. Dobro, važi. Lijepo vas pozdravljam, Mojca Dobnikar. Javljam se iz jednog malog sela u Sloveniji. Nažalost, u praksi već dugo godina ne radim na području podrške ženama koje su žrtve nasilja, ali ipak Neva, Nela i još neke druge vjerovatno se sećaju. Itekako. Smo zajedno počeli prije 30 godina i još malo više.
Htjela bih reći da sam vam jako zahvalna na pozivu i na tome da sam mogla slušati ta vaša iskustva i rezultate tog istraživanja, i isto ću biti jako zahvalna za to što ćete nam te podatke poslati. Naime, mislim da ste obavili vrlo, vrlo važan posao i možda samo za ilustraciju, ja sam mogla dobiti podatke od policije koji pokazuju da se je u prvoj polovini ove godine broj prijava nasilja u porodici povećao za 23% u odnosu na prošlu godinu, a za 40% u odnosu na 2016. godinu. Svjesno kažem taj podatak jer mi se čini da možda sad u toj situaciji pandemije bi bilo dobro gledati i te dugotrajnije trendove. Ja se izvinjavam na svom hrvatskom. Mojica, tvoj hrvatski je savršeno dovoljno dobar, svi te razumijemo. Htjela bih napomenuti još neke stvari koje sam, neke informacije vam dati koje sam čula u prošlim mjesecima dok je kod nas, možda znate, bio i grevio odbor, jer Slovenija je prošle godine morala predati taj izvještaj greviju. Prije prijema u sigurnu kuću ili kod nas te kuće zovu ne autonomne ženske kuće, što je zanimljivo, nego sigurne kuće, žene se ne mogu testirati, ali Društvo za nenasilnu komunikaciju koje ima dvije sigurne kuće u Ljubljani je uspjelo se organizirati tako da je jedna od tih kuća namijenjena ženama za koje se još ne zna da li su pozitivne ili negativne. Tako da barem u Ljubljani neke mogućnosti postoje da se pazi i na taj zdravstveni aspekt. Znam isto da su nevladine organizacije već u ljetu, u augustu, mislim da zamolile državu da financira 24-satni SOS telefon, ali do sad nisu, ili barem do kraja novembra, nisu dobile nikakav odgovor. Isto su prijavile takozvanu karantensku sigurnu kuću, isto do kraja novembra nisu dobile odgovor. Ono što još znam je da je u prvom valu, znači u proljeće, sigurne kuće kod nas nisu bile uopšte pune. I poziva na SOS telefone bilo je manje nego inače, a poziva na policiju bilo je više, 22 ili 24% više, barem za vreme tog lockdowna. Barem takvu informaciju je policija dala preko nacionalne televizije. Možda bih spomenula još jedan problem koji barem nisam primijetila, danas nije bio spomenut, a možda kod vas nije tako velik nego kao kod nas. To su sudski eksperti za kontakte između djece i tog nasilnog oca. Kod nas je ta problem sve veći i veći. Imate sudske eksperte koji sasvim očigledno rade u korist tih očeva i uopće ne poštuju neke osnovne pravne principe, a kamoli Istanbulsku konvenciju. Sekundarna viktimizacija, mislim, to je isto tako velik problem kod nas na svim razinama, stvarno na svim razinama. I edukacija je nešto što se
što se jasno vidi iz tog nevladinog izvještaja za Grevio, da je to jedan velik problem. Rekla bi isto kao što je i Neva rekla, edukacija je kod nas počela previše od 20 godina, edukacija institucija. I ne mogu reći da nema rezultata, ima nekih rezultata, ima nekih pomaka, ali ipak za 20 godina trebalo se obaviti više i mislim da je jedan od glavnih problema to što je bilo spomenuto, da nisu nevladine organizacije uključene u te edukacije. Mislim da ono da je puno tih problema koji istraju ili se na novo pojavljuju je treba gledati isto i u kontekstu opšte patrijarhalizacije društva. Da. To danas nije bilo spomenuto i ako vjerujem da to sve, da je vama svima to sve jasno, a ipak možda treba... Svakako treba, Mojica. Hvala na pomoći, to je bio moj propust. Uvijek iznova to reći. Samo još jednu stvar bi rekla na kraju. Jako pozdravljam tu inicijativu iz Beograda da opet ili na novo, uvijek na novo pokušavamo povezivati naše projekte, jer mislim da je to razdoblje pred 30 godina dobro pokazalo što sve se može napraviti u suradnju različitih okolina, jer su nam situacije dosta bliske, a sa druge strane vi iz Zagreba možete nas upozoriti na neke probleme koje mi još nemamo ili smo ih mi već riješili pa vam možemo dati rješenje i obrnuto i tako dalje. Tako da hvala vam još jednom i nadam se da ćemo se uskoro opet vidjeti. I samo tako dalje. Super ste. Hvala Mojica, hvala ti na svemu, ali hvala ti i na pojmu repatriarhalizacije kojeg si spomenula doista. To je zapravo ključni faktor zašto ja bez stida i srama mogu reći danas, 2020. da je danas gore nego li je bilo prije 15 godina. To je tragično, ali to je tako. Ko je dobio riječ? Neko je htio reći? Aha, može. Ja sam ja sada. Je. Dobar dan svima. Nela me zna i neke od vas. Ja sam Rada Bujaničić i dolazim iz ženskog centra Užice. Skoro smo se susrele na jednoj drugoj konferenciji koju organizava ženski centar Užice i autonomni ženski centar. I onda čim sam vidjela da organizujete vi ovu konferenciju, ja sam se prijavila zato što sam željela da nekako ostanem u kontaktu sa vama. I na kraju da razmenimo iskustva šta je kod vas, a šta je kod nas. Pa ono sve što sam čula u istraživanju i od pravnice, situacija je slična i kod nas i ne bi govorila o konkretnim primjerima zato što bi to bilo ponavljanje praktično svega onog što sam čula. 20 godina radim u ženskom centru Užice, radila sam na programama uglavnom ekonomskog osnaživanja, od 2015. uključena direktno u pružanje podrške žrtvama nasilja i moram da kažem da sam se susrela zaista sa tim teškim posljedicama po žensko zdravlje, da sam jako puno vidjela žena koje imaju neurološke probleme kao posljedice dugogodišnjeg nasilja koje su trpele. I htjela bih da kažem još nešto vezano za povjerenje. Znači, kako nemaju povjerenje prema ženama, tako nemaju povjerenje ni prema ženskim organizacijama i to sada zaista na delu vidi se i po tome kome se daju usluge koje bi trebale da pružaju ženske organizacije. Kod nas je to SOS telefon, kod vas su to skloništa koji su dobili, da kažem, tih 24 sata poverenje da daju ženama podršku, a vama su dali manje sredstava. I mislim da je to poverenje, odnosno nepoverenje, ugrađeno potpuno u sistem, u podsvest našu i da trebamo sa tim da se stalno borimo,
putem podizanja svesti javnosti i tih edukacija o kome se govorili malo pre, edukovanje stručnjaka, kako treba da rade i stručnjakinja sa ženama koje su preživele nasilje. Ali ja bih htjela ovom prilikom da istaknem jedan problem o kome ja govorim od 2003. pa na ovamo, a nemam baš mnogo veliku podršku u tome, a to je jeste odnos donatora koji daju sredstva za te edukacije i pogotovo sad u zadnjem periodu kad to ide preko evropskih fondova, kad su velike nabavke u pitanju, gde se napravi konzorcijum određenih organizacija u kojima je taj, da kažem, zastupljen taj kadar koji ima neke visoke reference ili su doktori nauka ili su specifične profesije u pitanju i tako dalje, ali tu je problem ceo što oni nemaju ono što mi imamo, a to je iskustvo u radu sa ženama žrtvama koje su preživjele nasilje ili su u nasilju i koje nemaju taj odnos koji mi imamo, odnos poverenja. To je jednostavno potpuno drugačiji pristup i iz tog pristupa nastaju svi ti problemi. E sad, kako mi taj novac koji se daje tom kalibru stručnjaka da je edukuju i proizvode nama nove probleme sistemske, a kako to da predupravdimo, meni je to nekako, kako da kažem, bitna stvar, zato što čini mi se da bi onda sasekli problem u negde u korenu. To nekako vidim kao veliki problem. Ne znam kako sa tim da se borimo, pogotovo mi u malim organizacijama, negde u unutrašnjosti i ipak neke organizacije koje imaju više, koje su krovne, koje imaju veći uticaj i dodir, možda mogu nešto na tome više da porade pa da sakupimo neke potpise da se zajednički borimo protiv toga. Ovo je kod nas ispao veliki problem sa nacionalnim SOS telefonom. Ne znamo kako će se to razrešavati u budućnosti, ali jednostavno to je stalna proizvodnja novih problema vezanih za odnos prema ženama. I samo ću za kraj, mislim uvek kao da sam sve čula, ali uvek se iznenadim sa ponečim još. Samo za kraj ću da kažem šta mi je rekla jedna žena na uličnoj akciji. Njoj je stručnjak rekao, kad je otišla u određenu instituciju, zamislite taj vaš problem kao jedan papir, onda ga dobro, dobro zgužvajte u najmanju moguću lopticu i stavite ga pod nogu i zgazite. To je bio njegov savjet kako će ona da se bori sa nasiljem. Eto, hvala vam za sve. Rado, hvala tebi. Ovo zadnje si vrlo slikovito rekla. Ja sam danas puno, puno puta čula riječ stručnjak, stručnjakinja, stručnjaci. Ljudi moji, ajmo konačno reći tko su zapravo stručnjakinje kada govorimo o rodno uvjetovanom nasilju. Ko su stručnjakinje kada radimo sa ženama i djecom koji su preživjeli nasilje? Pa to su feministkinje, to su aktivistkinje potekle iz ženskog pokreta i shvatimo više. Iako to možda službama državnim nije simpatično, ali to je činjenica. Ekspertizu tog rada u rukama drže aktivistice ženskog pokreta i zato baš one moraju biti uključene u takozvane programe za edukaciju stručnjaka i stručnjakinja iz državnih službi. Hvala lijepa. Ima li još možda neka ili netko? Vidim, Mojca, jesi se ti javila? Ne? Da li se netko još možda javlja za riječ? Evo, Sanja, mislim da imaš pitanje u chatu, pogledaj. Sad ovo zadnje o jasnim smjernicama. Možeš otvoriti chat? Znači, da li su institucije u Hrvatskoj dobile jasne smjernice šta raditi u situacijama kada presuda o modelu viđanjima s drugim roditeljem ne može biti realizirana zbog novonastale situacije? Evo, mislim da vidite sad svi, ali Neva ne vidi, pa njoj čitam. Hvala lijepa. Naprimjer, viđanja u aha, kao u ovim
kontroliranim uvjetima, oprostite, u prostorijama Centra za socijalni rad ili tokom trajanja policijskog sata. Solidarni pozdrav od Mirjane iz Autonomnog ženskog centra. Postoji cijeli jedan set problematike koji se tiče u doba pandemije, koji se tiče osobnih odnosa djece i roditelja. O njemu je govorila i predstavnica pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. To je dosta izraženi problem bio. Znači, imamo situaciju u kojoj nas pandemija zatiče. Naprimjer, u jednom dijelu imamo uređene odnose sudskim presudama kako bi oni trebali funkcionirati da nije pandemije. I jedan dio odnosa koji se tek trebaju urediti jer nastaju u doba pandemije. U odnosu na ovaj prvi dio gdje imamo privremene mjere ili sudske presude kako bi se trebali odvijati susreti i druženja, odnosno osobni odnosi, pandemija nas zatiče na nekoj razini jer shvaćamo da smo u nekoj izvanrednoj situaciji i da zapravo puno tih susreta i druženja se ne može odvijati po logici stvari onako kako je zamišljeno u redovnim uvjetima. Razvoj situacija na sudovima su različiti. Uglavnom bi ih mogla, jedan dio završi u racionalnim dogovorima roditelja, to su oni sjajni ishodi, ok, a drugi dio završi u sudskim postupcima gdje onaj roditelj koji se smatra uskraćenim jer želi da se poštuje privremena mjera, pokreće postupke protiv onog roditelja koji kaže ja bih htjela poštovati obično su to žene, ja bih htjela poštovati privremenu mjeru, ali iz brojnih razloga izvanrednih sada ja to ne mogu napraviti i obraćaju se za pomoć centrima, obraćaju se za pomoć i odvjetnicima. I tu je sad nastala jedna situacija gdje je resorno ministarstvo dalo jednu uputu koja je ja ne mogu sada citirati, koristili smo je u sudskim postupcima, ta uputa nekako poziva na zdravorazumski pristup rješenjima, recimo to tako, da su prije svega odgovorni roditelji, ako ne roditelji, onda institucije da se uključe, ali nema gotovih rješenja, nema ovih nekakvih modela, šta će biti zamjenski, da je nešto potpuno jasno kako će biti uređeno, nego se poziva na situacije snalaženja i zdrav razum. Drugim riječima, nemamo razrađene modele, da skratim priču. Imamo samo tu nekakvu uputu ministarstva prema centrima za socijalnu skrb i sudovima. Situacije na sudovima su bile takve da smo se znali obraćati u zastupanju žena sudovima da se mijenjaju privremene mjere u doba pandemije u onim situacijama kada je pritisak bio presnažan, gdje jedan roditelj hoće bezrezervno da se održi na snazi privremena mjera, a drugi roditelj smatra da je to ugrožavajuće za njega i za dijete. Onda smo išli na mijenjanje privremenih mjera. Sudovi su pak bili neefikasni, bih mogla reći, jer nedovoljno brzinom se to uopće razmatralo. Zastali smo u nekom, udahu tipa šta ćemo sad, pravosudni sustav nije spreman za ovo. Dakle, počeli smo imati rasprave na Trgovačkom sudu, putem online-a. Rasprave sasvim dobro funkcioniraju s obzirom na sve uvjete. Ovo su situacije kada obiteljski odjeli sudova moraju profunkcionirati na online varijanti u onim segmentima postupka kada je to moguće. Nekad nije moguće, nekad je moguće. U ovakvim situacijama je moguće da se pogotovo ako stranke imaju punomoćnike, da se i putem online rasprave određena pitanja. Imamo situacije gdje se inzistiralo da dovođenju, ako su locirane roditelji u različitim gradovima Hrvatske, pa su onda djeca putovala sa roditeljima osobnim autom ili javnim prijevozom iz, na primjer, na relaciji Zagreb-Zadar ili Zagreb-Split ili kako, nebitno je zapravo, ali tako nekakve relacije, gdje se nisu pronašla prava rješenja, nema nekakvih modela viđanja ako se ne može biti realizirano zbog nastale situacije. Upućuje se na online, upućuje se na kreativnost, a sve te upute podrazumijevaju prohodnu komunikaciju između roditelja djece. Znači, uvažavanje, međusobno poštovanje. I tako to i funkcionira kod roditelja koji imaju takav odnos. Ali kada govorimo o jednom dijelu
a mi ovdje govorimo o ljudima koji su, nisu više zajedno zbog nasilja, kada oni nisu u ravnopravnim pozicijama, kada jedan žrtva nasilja, a drugi počinitelj nasilja, onda tu sustav, evo, nije dao odgovore, ne funkcionira. To je situacija snalaženja. Snalaženja i pokušaja pronalaska zdravorazumskih rješenja. Hvala, Sanja, na odgovoru. Imamo još neke, kaj to čet, imamo pitanje. Aha, ko nas pozdravlja? Hvala lijepa, čujemo da imamo pozdrave iz Ljubljane. Hvala vam, dragi kolegice i cure. Da li imamo možda još pitanja, ideja, mišljenja? Ako dobro vidim, sada je 15 do 2. 10 do 2. Pa ja, ako nema pitanja, pričekat ću još jedan put i još jedan put pitat. A evo vidimo jednu ruku u zraku. Izvoli. Dobar dan. Dobar dan. Najprije čestitke vama na 30 godina Autonomne ženske kuće. Ja sam Suzana Svetić, predstojnica sam podružnica obiteljskog centra u Senju, Centra za socijalnu skrb Gospić, i jedan sam mali dio koji predstavlja instituciju. Ono što sam da ste tu. Da. I da ste još uvijek ostali. Naravno, mene ova tema zanima. Evo, ja vidim na ekranu gore u sličici i Marijanu i ženske grupe NIT iz Korenica. Pozdrav, Marijana. Ja moram priznat sljedeće, ja sam još uvijek u šoku, ne znam što ćete pametnoga sad posebno čuti od mene, međutim, mene ova tema uvijek dotakne. Znači, moje prvo iskustvo, ja nisam niti na polovici vaših godina iskustva rada u socijalnoj skrbi, ali moje neko prvo iskustvo je bilo rada u preventivnom programu Pinklec, podrška djece razvedenih roditelja, i moj prvi susret sa majkom koja je se uključila u program, a bila je tada smještena u skloništu i koja je onda tako kroz ovaj program ispričala tu priču. Sjedenja za večerom, za stolom i sa sunčanim naočalama na licu. Kaže, moji prijatelji, moja rodbina, svi smo uredno odsjedili, večerali, podružili se, da nitko nije pitao zašto su naočale na mojim očima. To mi znali. Da, to mi je bilo prvo iskustvo koje me posebno tako, ja na sreću onih drugih žena, onaj postotak koji nikad nije imao iskustvo nasilja nada mnom, ne znam što žena stvarno prolazi kada prolazi iskustvo nasilja. Međutim, ja sam uz to što sam predstavnica, ja sam po struci socijalna pedagoginja, ja sam prošla i edukaciju, jer se o edukaciji danas puno govori, za obiteljsku medijatoricu. Sada sam na postdiplomskom za superviziju i slušajući, često se uključujući u ove teme, taj nedostatak ili nepovezanost sviju između svih, mislim da je ono što je ključno i krucijalno u ovome, što u stvari vi cijelo vrijeme govorite. Biti stručnjak u svom području, a ne interesirati se za područje nekog drugog, je nedostatak namjerljiv. Znači, ova suradnja između nevladinog sektora, svih mogućih institucija koje se na bilo koji način dotiču ove teme, mislim da je bespredmetno. I onda ću reći na tragu ovog što vi govorite, 20 godina ili ne znam koliko se educiramo, što vrijedi ako to sve zajednički ne stavimo zajedno na stol i onda kažemo, evo to. Ja slušam i ovom pravnom, ne znam, pojmu osoba od povjerenja. Meni je to super stvar, jer evo i surađujem i sa udrugom iz Karlovca, koja uz ovu podršku službi za podršku žrtvama i svjedocima, isto tako radite pretprate na sud žrtava nasilja, i koja govori da nekad jednostavno fizički ne stigne upoznat osobu, a onda vi kažete sa dugotrajnim iskustvom, sa radom, sa ženama žrtvama nasilja, pa treba vam vremena. Znači, nešto debelo treba mijenjati da bi došlo do nekog rezultata. I na kraju
ovo nadzor nad ostvarivanjem roditeljske skrbi na djecom, znači što sve češće dolazi da se provodi u obiteljskim centrima jer imamo primjerenije prostorne uvjete, da to bude manje stresno i za dijete i za jednog i drugog roditelja. Eto, ja znam da ovdje su i neke kolegice koje su isto iz sustava socijalne skrbi. Ja jednostavno imam dojam, i to ću onda reći izvan moje profesionalne uloge, a na tragu je ovog što ste prije rekli da se onaj drugi roditelj nagrađuje. Ja jednostavno ne mogu shvatiti pojmet da drugi roditelj kojim je zabranjeno, znači izrečena mjera približavanja drugom roditelju, ima pravo na viđanje tog djeteta, a da je ta majka cijelo vrijeme trpela nasilje i da je to dijete negdje posredno ili neposredno bilo sudionikom toga svega, sada se treba susretati na dijete. Ja znam da dijete ima pravo na oba roditelja, ali evo, u nekim trenucima to me tako uznemiri me. Tako da, evo, dajem vam svu moguću podršku koju mogu dati ispred jednog malog obiteljskog centra i da ustrajete u ovoj nakani da sve ne ostane samo na tome da smo uzajamna podrška jedni drugima, nego da dobije jednu veću širu sliku. Hvala Suzana. Ja bih, ako smijem, samo htjela opet malo, ovo je zapravo sjajan komentar, ja bih htjela zapravo samo malo sad opet iz ove pozicije žena, naročito recimo naših žena koje su u skloništu, koje točno to govore. Dakle, one recimo budu mjesecima sa djecom u skloništu, vrlo ograničenih financijskih sredstava, dakle ili su počele raditi ili dakle sad nešto ili šparaju ili dakle kako god, krenu susreti pod nadzorom za koje naravno da ono, dakle nije, nismo mi nikad ti koji to brane. Dakle, mi samo hoćemo da se sva zakonska regulativa poštiva. Krenu mi susret... želimo da majka kad vodi dijete na kontakte bude sigurna. Mm. Žena koja vodi dijete na kontakte, zakonodavac, centar, mora omogućiti sigurnost od novog vala napada. To je poanta. Da. Ali onda ono što se zapravo događa od toga je da dijete naravno bude, ono najčešće većina djece bude vesela, ok, vidjeli su tatu, jako puno budu jako nervozni prije tog, dakle brinu oko toga kako će to sve izgledati i onda zapravo većinom to izgleda tako da oni svaki tjedan ili svaki drugi tjedan se viđaju s tatom i dolaze sa gomilom nekih ili poklona ili dakle sad tata odjednom, a pritom ne plaća alimentaciju. Dakle, alimentaciju ne plaća, ali dođe sa... To se zove kupovanje dječje naklonosti. I koje se Ajmo događa, otvoreno govoriti o problemu. I koje se događa zapravo, kad pogledate, unutar sustava. Dakle, nama je dakle niko, ono, to je samo, ja mislim, važno da razumijemo da se to događa i da razumijemo, ok, kakve sad to možda posljedice može imati na sve ove zapravo zajedno odnose. Kažem, dijete dolazi naravno sa, i onda naravno i kreće sva ova neka priča oko djece kad kreću naručivati šta bi htjeli da sad tata sljedeći put donese, pa i to. I to da, evo, drago mi je da ste to vi prozvali nagrađivanjem nasilnika, a da, nije, da. Dakle, da nije svaka kritika baš došla s naše strane, ali evo, ja vam govorim iskustvo, kažem, naročito naših žena i djece koja su u skloništu i koji imaju točno to, dakle, on paralelno ne plaća alimentaciju, dakle, već mjesecima nema, za to nema novaca, ili plati jedan mjesec, onda sljedeća tri ne plati, dok se pokrene sva ova zakonska regulativa koju Sanja zna, on opet malo nešto uplati ili ništa, ali dođe tamo na susrete, donese poklone ili nekad čak i da neke novce i kaže ovo su tvoji novci, ne smiješ ih nikako dati mami. Da, točno. Da, dakle, evo, ja bih se samo uključila. Pravilnik jasno propisuje tko je voditelj nadzora nad ostvarivanjem roditeljske skrbi. Nažalost, to je moje iskustvo. Ja znam da sad neki možda ovaj... neće se baš puno radovati. Međutim, kroničan je nedostatak voditelja mjere nadzora, nema educiranih ljudi, odnosno nema struke koja najprije ispunjava uvjet da bi mogla biti voditelj nadzora, a onda se niti ne radi edukacija za te voditelje nadzora koji onda su samo fizički prisutni tamo. Tako da ako se govori o nekakvoj sigurnosti djeteta i drugog roditelja kod primopredaje, mislim, bespredmetno je zagovoriti
I onda to su situacije koje mene definitivno ljute. Ja jesam u sustavu, ja stvarno nastojim, ali to su teški pomaci što se tiče tog dijela, ali definitivno da, ukoliko bi se to presložilo, onda bi stvari puno bolje funkcionirale. Tako da, da, divno je, krasno je, dijete se razveseli. Ja imam sad jedno iskustvo majke koja dovodi dijete nakon 7 godina. Znači, dječak je sad bi trebao biti polaznik prvog razreda osnovne škole, ali otac koji uredno ne brine o djetetu, koji uredno ispisivao dijete iz vrtića, pa onda je traži odgodu za polazak u prvi razred osnovne škole, sada konačno ostvaruje osobne odnose pod nadzorom na ovaj konkretan način što ste upisali sa kupovanjem, pa onda ovisno o raspoloženju dođe ili ne dođe, a naravno da o uzdržavanju uopće ne moramo niti govoriti. To je samo jedan primjer, a takih je vjerovatno bezbroj. I ja i dalje stojim kod toga da za neke te druge roditelje to zapravo nagrađivanje. Da, ja vam zahvaljujem na vašoj objektivnosti i iskrenosti, jer mi svi skupa ne smijemo zaboraviti koliko visok je rizik za ženu koja napušta nasilnog partnera. Dakle, to je najopasniji trenutak kada ona od njega odlazi i kada je otišla, a on ju ne može naći. U tom trenu već od prijema u sklonište, pa već sutra ujutro ili u 3 dana, najkasnije 3 dana, imamo španu užasnu jer se inzistira da otac ima pravo vidjeti dijete. Da, ali mi moramo imati svijest o tome da i dijete i majka imaju pravo na svoju sigurnost. To je prvo. A drugo, mi nismo i nećemo biti prvi. Puno puta se to u Hrvatskoj događalo. Da se zapravo na kontaktu ubije ženu, a poneki puta nam strada i dijete. Dakle, femicid je u pitanju, ljudi moji. Nemojmo forsirati kontakte, pogotovo ne na način odmah. Žena dolazi danas sa djecom, skloni se na sigurno, već preksutra imamo inicijativu od strane centra da otac ima pravo vidjeti dijete. Da, ali otac ima i obavezu osim prava. Ima obavezu mijenjati svoje nasilno ponašanje u nenasilno. Ima obavezu kao i pravo. Ne možemo konzumirati samo prava bez obaveza. Ja mislim da 2 sata je, upozorava me Anita, ja ne vidim s ove strane sat. Ok, ali bez obzira na to, željela bih ipak još pitati ima li možda komentara, pitanja, ideja za kraj, jer morat ćemo privesti našu diskusiju u kraju. Evo, ja bih samo prenijela od Jadranke Miličević pozdrave, ako me čujete. Čujemo te, Nela, dobrodošla. Ona se nije više mogla priključiti na Zoom, jer smo imali prevelik broj, pa je valjda pratila preko Face-a. I daje komentar da su i dalje najveći problem predstavnice i predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, jer oni su najveći uzročnici, što se nakon 20 godina nije mnogo promijenila situacija ako govorimo o odnosu spram pitanja nasilja i podršku sistema i društva u kojem živimo, sve mi u regiji. Pozdrav za sve fenomenalne žene u regiji. Hvala lijepa. Ha ništa, osim jedne ogromne od srca velike zahvale Dedal komunikacijama, što su nam ovo besplatno napravili, jer ovo nije jeftina priča, vjerujem da svi sve koje ste organizirali iz Zoom konferencije. Lijepi rođendanski poklon. Da, baš lijepi rođendanski poklon. Sve vi imate iskustvo koliko to puno košta. A isto tako, predugo se poznamo i znate da smo kronično u nedostatku nužno potrebnih novaca. Dedal komunikacije, hvala vam lijepa. Kolegicama koje su učestvovale u diskusiji, srdečne zagrljaje i feminističke pozdrave u nadi da će nas netko u vrhu vlasti čuti i početi mijenjati situaciju već sutra. Hvala vam lijepa i doviđenja.